Jesse, Majki. Pozdrav. Jesse, šta ima? Šta ima, brate moj? Česte ljudi. Pozdrav, pozdrav. Ćao. Šta ima, ljudi moji, kako ste mi? Ćao Amare, čao Saurus. Ćao Saro, čao. Druga. Dobro Saro, dobro, rećemo da jesi, ajde, rećemo da jesi. Šalim se, čao, gdje ste ljudi? Česte ljudi, ba, česte. Česte. Kako ide ljudi, kako ste mi? Ćao Peterko, čao Giga Fenix, dobrodošao. Pozdrav ljudi, kako ste? Evo nas, gdje ste vi? Ljudi, danas je zadnji, ne, sutra je zadnji dan da mi pošaljete skor za Box Fight mapu, sam da znate. Sutra je zadnji dan, tako da svi koji se pošalju sutra neće biti na tabeli. Tako da znate. Eto. Će biti Fashion, ne znam, vjerovatno će biti sve zavisi koliko nas bude bilo. Vjerovatno će biti Fashion, tako da. Samo sekunda. Jesse Damjane, dobrodošao, čao, Jesse Lošmi, pozdrav Lošmi, dobrodošao, vrate. Jutro, kako jutro, baš šta pričaš? Ti me posjećao na Cypher PK Fort. Ozbiljno. Cypher PK. Dobar je Cypher. Cypher je mašina. Šta da igramo, ljudi moji, hoćete da vidite novu mapu? Malo mi je pojačana ova muzika mrtva. Hoće da vidite novu mapu, vam i van mapu. Ko hoće vam i van proti mene, a? Ko hoće vam i van proti mene, da vidimo. Ma ja, Majki. Majki, bukvalno si me danas pobjedio jer sam ušao. Ušao sam da testiram, igrao sam sa likom 20 mečeva, druže, bilo mi više smorlo, bro. Smorlo me doslovno. Pa mrsko bilo builda tiskano. Mene kad smori buildanje, gotovo je. Neću Majki. Ne kažem ja da sam bolji, nego ja samo kažem da sam mogao bolje. Ok, ljudi, uzmičnik vam i van upišite. Ajde, ko prvi uđe na mapu, on igra protiv mene, ja ću ući, pa čekajte, eto. Sad ću ja da pinujem kod mape. Samo sekunda, ko prvi uleti igrat će sa mnom, sad ću ja sam da uđem. Da imamo ko će mi da zapasiti, da imamo ko se znoji, igrat ćemo do 5, eto. Prihvaću poruku, evo prihvaćio sam poruku, igramo do 5, može? Eto vam naša, mislim, Divine je pravio mapu, ja sam mu nešto malo pomogao, ako bude neki bugova recite. Ajde odigrat ćemo jedan koji game sa vama, da imamo kako igramo One and One. Inače ja ne igram One and One, ljudi, znači ne igram to nikad, ali eto, sad može malo da zapromjenim, što da ne. Da imamo kako ste. Kako ti Cyber Dodo imaš 30k, brate moja? Šta ti radiš? Kakve ti glitcheve radiš? Kako ti imaš imati 30k kad Divine koji igra 15 dana, brate, ima toliko? Ne igram 2 mjeseca, ne igram 15 dana. Dobro, 2 mjeseca, ne znam nijako. Kako zdravlje? E, Sara, super, kako kod tebe, bruda moj, koji je kod? Koji je kod mape? E, izvini, evo kod mape, izvini, nisam uopšte gledao TikTok, izvini, Iva, gledam YouTube, brate. A ja njega nikad ne vidim u lobiju. Ja zaboravio skroz. Ja ne znam u kojim on lobije igra, kineskim. Nego igram puno, brate, znači nemoguće da nisi Divina nikad sreo, Divine cijeli dan na mapi, bro. Ajde, upadajte, ko je ušao? Black Eye. Ko je ovo, brate moja? Ko je ovo vidimo i Black Eye? Ko je Black Eye? Ja puno, ja igram svaki dan od kad ustanem dok ne zaspijem. Ko je Black Eye? Ja ću uzeti ovaj pump, evo mape, znači... To si ti Damjane, okej, ajde Damjane, naštimaj sebi ganove ako želiš, sačekaj mene da ja naštimam svoje, pa igramo do 5, eto. Pa ćemo onda svaku do 5, šta sam ja sad ovo prebacio na ovaj, čekaj. Treba mi brži reload, mi treba. Evo ga, treba mi to, treba mi ovo, ajde, vertikal i uzet ću, ajde ću ovaj da bude tiše malo naš kao. I uzet ću ovaj, znači igramo do 5 ljudi moji pa ću onda promijeniti lobby, okej. SMG, laser, logično i ja može sam jučer igrao u 4 ujutru i nisam te našao. Igrao sam do 6. Ja smiješ Vami Van, pa evo upravo ćemo igrati Vami Van. Ljudi, samo da vam kažem, znači, samo da vam kažem. Ja nisam Vami Van igrač, znači, ja nisam dobar igrač, tako da nemojte misliti da... Ajde. Alo, ali edituj bro. Igramo do 5, kome dobije svaka mu čast, ja nisam Vami Van igrač, tako da... Ups, zašto mi nije htjelo buildati? Tako da ono... Ok, čovjek me razvalio već, nice, bravo, bravo, bravo. Ok, ne znam kako ovaj lik igra, prvi put igram protiv njega. Ok, dobro igra, nije loš. Onda se minijam jer sam low, logično. Ovaj lik je znajevac. Kopol. Kopol neki znajevac, jeste znajevac, dobro, ne veze. '72 bijelo, ne seri. Dole pao. Nije tu. U drugom boksu. Ej, let's go! Prva runda moja, igramo do 5 ljudi moji, koji kod mape. Imaš pinovan uzvičnik Vani Van napiši. Tako da znaš, eto. Ajde da idemo, da idemo. Trebamo naštimati kad se ubije čovjeka da se odmah reloada sve, pošto se ne reloada. Ne. Pa lik me može pucat, ne znaš zašto toliko overbuilda ne puca nikad. Osnovno ima milion puta šansu da me pogodi, da me ubije. Ok, bro, smir si. Viš nije reloadan ovo. Koliko ima Divine? Pa i on ima oko toliko koliko ti imaš, neđe oko 30k. Ja ne vjerujem da si ti to... Ima 43k i 600. Pa dobro, blizu sam bio realno. Tako sam ti danas novo prikućio. A ne, vidi, ja to vrate... Čekaj sam da igram sad, ček stan. Gubim se, čekajte ljudi malo. Pozdrav Digital, dobrodošao, pozdrav još jednom. Ne, ovaj lik uzeo hajica sam je spreja, vrate. Aha, ja sad ne mogu ništa. Zašto ja sam sebe zabildam tako, šta ja radim ljudi moji? Znaš ako mi ne vira ovo kad mi haj ovako uzim. Aaaa! Ok, to nije moje. Ovo jeste moje, ali sam se sjebao. Ups, pogrešan znam. Ok, ovaj lik samo bezveze overbuilda by the way. Damjane. Znači moraš malo bolje, malo više da ideš, da pucaš ljude. Ja nisam neki builder brate, ali... Jel moguće da ti mene ne možeš ubiti ako bolje buildaš? Moraš malo bolje to. Hoće biti box PvP, hoće naravno. Koji kod mape? Samo sekunda da završim rundu ljudima. Imate na YouTubeu kod mape, YouTube Realman, ali moram da završim rundu pa ću vam poslati u chatu. Na TikToku, pošto ne mogu napraviti komandu na TikToku da radi. A niko nije od moderatora tu, tako da poslaću ti mapu samo sekunda da završim rundu. Uzeo sam high, sam ga ne vidim gdje je. Čujem ga, ali ga ne vidim to. 97. Zašto mi nije pucalo tu? Mislim jeste, ali kako je to čudno upalo. Iritira mi ljudi ovaj bug sa priključivačem, znači pokazuje se da ima, ali nemam priključivač uopće. Ne, čoko sam edit. 3-0 ljudi moji, još dvije runde, igramo do 5, ja smo rekli do 5, tako da ajde. Hoću ja Vani Van, ljudi svi koji hoće da igraju Vani Van, imate našu mapu. Tačnije moju novu mapu, samo sekunda, čekaj. Imate novu mapu moju One and One, tako da uđite, igram One and One protiv vas, ko zapadne nog logično. Sačekajte samo da vam pošaljem One and One mapu u chatu, evo ga. Evo ga, poslao sam na TikToku, ko zapadne protiv mene i naravno nemojte zaboraviti da bacite like. Da bacite like na mapu, ja nisam mislim bacio, tako da idemo SC, favoriti like, to nemojte zaboraviti da uradite, ako nije mrsko naravno, ajde igramo sada. Spreman sam bro. Okej, ajmo. Ovo je kako mi laguje, druže. Kako osjetim da mi laguje kad potičim. Okej, dobro. Hoće mene neko razvaliti iz moje. Sad nemojte znajac dolazite, please. I ovaj lik je znajavac, ali me ne pucaju iz nekog razloga. Ja taj... Samo builda, brat, neće da me napadne još. Dok to iskreno. Traža, dođeš, brate, malo da me probaš napast. Taki gače mi obožava. Su njegovi gdje... Više mene kona i sve mi uradi, brate, ali ja njega ne mogu. Ali mene ne pucaju. Evo, sam je opalio, bravo. To se čeka, Sam malo building, fuck that shit. Ja njega ne mogu gore stići, by the way, nema šanse, mogu pokušati, ali ne mogu ga stići, on je gore na haju i ne mogu ništa. Mogu ovako, jedino ovako. Ali ovo što je negada da mene pucao dozbog, to mi nije jasno što. Gledaj ovo. Dobro. Opa, evo uzeo je rundu, sam je odlučio napasti, uzeo je rundu. Jesse Lošmi, pozdrav! Sad sam ušao posle 3 dana. Pa dobro, ne kažem ja, nisi ti loš, brate moj, nego samo kažem, brate moj, da... Trebaš samo malo više, da... Čekaj, ne mogu, nešto mi se sjezamo, samo malo, evo ga. Ajde. Šta je s internetom, ne kontam. Jao, sekundu. Trebao sam do 3 stav našom, do sad je već vinao. Novog Iraka već išao. Lesero ljudi, ovo je taktika godine. 20 damage-a, okej, nije loše, znaš kao. Ne, sjebao sam edit. Nije loše. Ne! Kako se ja zbunim, bro, to je nevjerovatno. Brate, šta je poenta, bro? Brate, ono, doslovno ja ovakvi igrači u običnom gameu samo rušim, ovako se nikad i ne ganjam. A možeš ih i tu ušt. Neš da ga rušim ovdje, da bude ono kao, eto. Dobro. Ne, zbagan sam, zašto sam zbagan? Okej, 4-1. Sljedeća runda ljudi, moji sam sekunda, još jedna runda i ako uspijem dobiti onda ide sljedeći igrač. Random je, sam da znate, igramo našu mapu, nemojte zaboraviti baciti like na mapu, imate u chatu kod od mape, kad će box, bit će box. Imate u chatu kod od mape, plus imate uđučnik vam i van ko želi da uđe na mapu. Tako da ne brinite se ništa. Danas sam igrao protiv Darija ovu mapu. Ne, loše. Zašto, vidi koliko mene laguje, ovo je bolesno, koliko mene laguje. Koliko mi FPS samo padne, bilo. Koliko mene FPS dropao. Ne, ovo sam slash odigrao. Kaj je ovo? Ne, zašto mi neće početi? Okej. What? I on je pao. Nisam ga ne vidio kako je pao. Okej, lače. Znači da mi builda, bro. Zare se trpio se pucao... Ne, zašto mi to uvijek izvuče? Treba ti... Više devajsova. GG! Jeste ljudi! Jesi ja de! Zašto nisam noti poslao? Poslao sam nego kasno iz 3, ne znam ja. Bravo, brate, 4-2, ajde još jedna runda. Hoćeš ti, ajde. Ajde, brate moj, ljudi, valjda ćemo da završimo ovo, do 5 igramo. A, brate, ajde bro. Brate, ne mogu, mene laga, brate, doslovno osjetim kako me laga. To što streama, mrtvi. Ok, ovo je možda gotovo. Sorry, moram, brate. GG, ljudi moji. Dobar si bio Black Eye, brate moj, nije loše. 5-2 smo gdje završila runda. Tako da GG, bro. Idemo novi lobby, ajde ljudi, ko će da uđe samo da igra protiv mene van i van. Znači, svi sami znate da nisam dobar igrač toliko, ali vidjeli ste kako igram. Da vidimo ko je bolji, ajde vidimo ko je bolji. Mislim, znam ja ko je bolji tu, ali dobro. Znači, kod mape nisam Rijade, nego napravio Divine mapu, pa testiramo na streamu mapu sa vama taman. Inače, ne igram van i van nikad i ovo je bukvalno prvi van i van u zadnjih, ne znam, sigurno 2 godine, brate. Tako da ljudi, evo mape u chatu, ko će da uđe, uđite na mapu, 2 igrača mogu ući, tačnije 1 može ući sa mnom, tako da ja ulazim sada, trgana mi ruka, bio sam loš, ma lagano, zari, brate moj, GG, dobar će bio, brate, testirali smo mapu svakako, mapu. Ajde, upadam ljudi moji, taman odigrati 1v1 protiv nekoga koji je ušao. I to je to, inače mapa je ljudi zero delay, što bi rekao Majki. I fora je u tome što dobija se experience za svaki kill, tako da jako je dobra, na primjer za farmanje experience-a, evo na primjer, ja sad imam 38.000, eto, zapamtite koliko ću imati na kraju ove runde kad završimo, tako da eto. Jel treba danas poslati skor? Skor se treba poslati do sutra, znači danas možeš poslati, ali sutra je zadnji dan, znači sutra je zadnji dan da mi pošaljete skor, vi koji ste na streamu, koji igrate moju box mapu, znači eto. Došli mi gosti. Au. Jesi Fratello, pozdrav. Ćao Aleksandre, pozdrav, dobro došli, tko je ušao proti mene? Andrija, ba, Andrija mi čini da je znojevac, Andrija. Ja igram ovaj samo lud, znači ovu igram. Mi čini da je Andrija znojevac, ljudi, ja se bojim Andrija. Andrija, nemoj me puno, molim te. Please bro, Moram opet da naparim ovaj polo. Zašto mi se prebaci uvijek na ovu glupost, na veze, ja je tamo dok tu uradim sve. Speed mag, laser. Stavit ću ovo. Sad neću staviti na ovaj prigušivač, nego ću staviti ove gluposti. Evo ga. Okej. Ovaj lik mi čini da je dobar. Ajde. Okej, ja sam loše krenuo odmah. Da, već vidimo šta radi čovjek. Ja osjetim kako meni laguje, ljudi moji. Meni osjetim, gledaj koliko me lik boksa. Čemu ovo? Dobro, možemo i tako igrati, bro. Okej, pao je, ovo je moja prilika da uzmem high. Okej, ja sam pao. Zašto sam ga fulio tu, to nije dobro. Aj, koliko je zalagalo, jeste vidjeli ovo ljudi sada koliko je zalagalo? Jeste vidjeli koliko je sad zalagalo ljudi moji? Je li iko primijeti to na streamu by the way? Koliko ja primijetim? Ti ću sve da primijeti zato što ga imaš mrtvi motor 146 Hz. Dobar, bravo. Da nemaš motor 146 Hz, ne bi to što smijetao ovako. Brate, monitor, znači uništava me iskreno, Ajde brate, Bravo, Andrija dobar, Andrija je najbolji do sad. Dok kojeg sam igrao, iskreno. Pišao mi lik radi, ja ne mogu ništa bro. Jebi ga. Čovjek je dobar. Ja sam odmah rekao da ako neko uleti koji je dobar, ja sam dead. Ja mene nije. Znati sam da ja nisam build igrač. Slušavam da budem, ali nisam, jebi ga, trudim se. Jo, svaki kon, svaki put na kona, ne mogu ništa. Dobro. To je njegova tu. Kako si ti to uradi? Čekaj, zašto sam promijenio se? Da. Ovo lik je zmajevac. Inače, Andrija, koji si bio rank? Koji si bio rank prošle sezone? Baš me zanima. A znam, što je najgore, ja Andriju ne vidim na streamu često. Prvi put ga vidim sad, mislim. Ne prvi put, ali kao... Prije je bio, ali nije igrao sa nama. Tako da... Dobro, 3-4-0, ništa, igramo do 5, tako da... Tako da, što prije završimo, prije može neko drugi igrati, tako? Ajde, dobro. Zašto meni tako... Ima, kod osjetim da mi se nešto čudno dešava kad krenem da buildam. Kod da mi uspori slika, ne znam kako da vam objasnim. Zašto mi neće etat taj glupi kon. Moram jednu bar u rundu probati uzeti. Da ne bude baš 5-0 je rano. Dobar edit. Kako on toki damage radi bro, ovaj lik je bolestan. Svaki put me znači napravi mank damage, svaki put. Bro, box fightovi su moji, brate moj. Ako hoćeš box fight, može, znaš kako, GG. Ne ignorišem nikoga, ljudi moji, nego se znojim, jebao ga život. Pa kako bi vi mogli da igrate One and One, a da čitate chat, ajde objasni. Nisam ja mongrao, ljudi moji, šta mi je? Smirite se, izgubio sam onaj moment. 190 sam ga hitao, bro. Ok, nice. Testi Nevio, pozdrav, čao, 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 čao. Možeš biti Divan koliko ima drugi? Ne znam, Cyber Dodo, brate moj, mislim da je on prvi, drugi je lik Divine, možda 2000 kilova ispod njega, ili tako nešto. 31.000, uskoči 42.000. Bliži ima, bliži. Bra, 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 bra. Bravo Andrija. Andrija me dobio 5-2, bravo Andrija, respekt. Daj ga, bravo, bravo, bravo. Jesse Janko, pozdrav! Andrija, sam mi napiši koji si rank inače u ovome običnom gameu. Inače ljudi, da se samo zna, znači, da se samo zna, znam da si to ti bio Andrija. Da se samo zna, ne igram One and One-ove nikad, znači, ovo je prvi put igram One and One-ove, doslovno. A možda sam htio komentirati, jebati. Da, doslovno, prvi put igram, znači, svi znaju da ja nikad ne igram One and One-ove, kogod me prati, znači. Igramo sada One and One samo zbog toga što je Divine napravio mapu. Evo, ko će da uđe na mapu nek uleti, ja sam poslao kod mape u chatu, tako da lajkajte malo mapu, eto, ko dođe proti mene može da me šita, a možda ja njega pobjedim, tako da eto. Joj, sad bi ti došao... Unreal top 5, 6k. E, pa vidi, vidi se, vidi se, da, da. Ne, Andrija dobar bio, iskreno, ali ja puno čovkam svoje edite i plus mi, jako mi usporeno kad krenem da buildam se nešto desi, ne znam kako da vam objasnim, ljudi moji. Da, naš ruke isto. Ne, ne, ozbiljno, ozbiljno, bez zajebancije. Danas mi to nije bilo, bez zajebancije. Zašto ne mogu igram, vidio, šta je ovo? E, si vidio što sam ti pošlo poruku. Zbagano, ušao sam pogrešno nešto, nebitno. Tako je zbagao obi... Armin, nisi vidio da sam ti poslao poruku neku. Da, šta trebam da radim, čak kad si mi to poslao? Danas. To se mi dešava na ostalim mapama. Pa eto, brate, moj vidiš. Može mi ne... Ali ne znam, smislit ćemo nešto, ne znam nije. Može post, kaže, terror, omg majki kaj. Omg, omg! Ma što više buildaš, naučiš, vjeruj mi. Ma znam Andrija, brate, ali fora je što ja, meni se to ne da, kontraš, to je najveći problem. Stvarno mi se ne da, brate, meni je to dosadno. Da ono sad ja, na primjer, u svoje slobodno vrijeme uđem u creative i igram One and One, meni je to toliko dosadno, brate moj, iskreno. Stvarno mi je dosadno. Ja znam da što više buildaš, bit ćeš bolji i bolji, to je logično, ali da. Vjerovatno da sam to počeo da radim kad sam počeo igrati Fortnite, tako dolazim u kreativ, bio bi cracked vjerovatno sad, ali da. Ej, Aleksandar proti mene došao, može Aleksandar, ajde. Ukro sam pušku bro, što si takav? Ajde, neću ništa ništa imati. Kaj je pjero? Trek, moram ići da je. Ajde, čao, čao. Ajmo Aleksandre bro. Ajde, ja ću da jednu tam. Ajmo, 3, 4 sat. Neću sam trči. To je se dosta ne igram sam da rank najviše. A to ti kažem, bro. Pa što mi vrte nema brzo trčanja vrti, još mi se potrošilo brzo trčanja vrti, još mi se potrošilo. Dobro, lijepo mi dobro moj. Ok, šta sam ja fulio upravo, najjači drug moj. Šta se ovo čuje vrti, či je ono? Ajmo ga fulio. Nikad ja ući, pa brate vas 20 pokušava ući sa mnom, znači da igramo, znači tako da teško je ući, ali eto možete ući protiv nekoga random tu, podirajte koji game i bacite like na mapu iz moji, nemojte zaboraviti, znači bacite favoriti like, evo ja ću baciti. Ko će da igra naravno, ok, sorry, ajde, ajde, može. Jel ćeš igrat Fashion danas? Pa igrat ćemo odavci koliko nas bude, bacite lajkove, eto. Ajde na 5k lajkova na TikToku krenut ćemo sa Fashionom, a na YouTubeu neki 30 lajkova, eto, ako vam nije mrsko. Či ovaj brat, pao. Ja gledam dole 4 buildam koliko dana. 27, kako 27 bro tu? Kako tu 27 damage? Doslovno sam u njega. Ovaj hammer je stvarno čudan pegan. Dvije nubare se sastave bukvalno bro. Vidi ovo! Ali ovo je najveće, skačemo sa zida na zid druže. Ne zna se ko je gori. Pro dobro, tapkajte to pare brate moj. Sad će autokliker, ide autokliker životno. Hoće biti box PvP, bit će i box PvP, bit će. Ja sad random uđem, on izađe kidara, kaže Lošmi. Pa de, nemoj ti izlazit ako uđete ljudima, odigrate koji game, brate mili, skupite malo experience, šta? Niste džaba ušli, svakako ako je neko protiv vas, probajte se malo, vježbajte. Naravno, ako vam se da, ono, kao nemojte baš izlazit kad uđete protiv nekog. Svakako sam ja već u rundi, ono, ne možete propustiti ništa. Dobro ovaj, brate, builda, nije loš, ja sam mislio da ne može. Ne, nisam uspio pući. Ja kad promoviše svoju mapu, be like, neće. I meni svi izlaze. Ljudi, pa ne znam šta da vam kažem, ono. Nemojte izlaziti, ljudi moji, malo odigrajte koji game. Ide vanzi, brat, Evo zašto ja potrošim sve, pa ja potrošim tu, brate, uzid, jebote, koretar. Jesse, Ante, Kanaš, dobro došli svi, koga nisam pozdravio, veliki pozdrav. Zato što nisam uspio, pošto igram ovaj glupi van, mislim, nije glupi, ono, kao, nisam baš... Obožavac ovih vanova, ali ono, zašto da ne, nekada probamo da se malo znajimo. Sad nimo džena ovaj brat, evo ga. 3-0 je trenutno, znači do 5 igramo sa vama. Tako da vidjet ćemo. GG bro. Stavim unlimited sprint. Misliš da je to dobro da stavimo, a? Da to inače u vam i vam mapama bude. Da to inače bude u vam i vam mapama unlimited sprint. Možemo mi staviti, nije problem. Samo malo mi glupo, brat. To inače bude, jeste, a? Onda ćemo staviti, Moram to staviti da se reloadaju ganovi kad ubiješ lika. Da se reloadaju ganovi, to se zaboravio da stavi si. Mislim, to je Divine, ljudi sve pravio, ja sam malo pomogao, ništa spec... Ja sam bukvalno samo objavio mapu, ono, Divine je uradio mapu. GG brate moje, ljudi, ne zaboravite da bacite like na mapu i to je to što da vam kažem, ono, bukvalno favoriti like, ajmo još koju rundu, taman do Fashiona, Ko će da igra, ljudi moji, sad ću vam poslati mapu u chatu, ko će da igra, znači bacite favoriti like na mapu, eto vam je tu u chatu i evo je ovdje, možda uđete sa mnom u lobby, jebi ga, ovo je van i van mapa, tako da ne možemo igrati, ono, logično, ne može puno ljudi igrati odjednom, ali ako dobijete nekoga koje sa streama, mislim svi su sa streama, realno, ovdje nema randoma. Odigrajte game sa njima, nemojte biti takiva. Odigrajte game sa njima, odigrajte malo, zagrijte se, šta sad? Vada ne želite da vas pobedi, ono, streamer koji ne igra buildove nikada, no. Sami kad ubiješ lika da se samo reseta, da ne moraš ti. Misliš Lošmi, a? XP kaže, 2000 imam, opa, vidi što mi experience ide, brate, a? 28.000 sam imao, rane moj, sad imam 22.000, jebote. Ne seri! 16.000 sam dobio za 5 kilova, pa brate ovo je predobro jebate. Brate ovo igrat svaki dan od sam. Šta je sad ovo? E sam sam ljudi, Evo Majki ušao, a nemoj Majki, igrao sam danas protiv tebe Majki. Bro, smorio si brate moj. Inače Majki, Andrija te pobjedio sam da znaš, tako da možda ti ja odpijem sad dobro, čekaj, moram se sam malo... Majki, samo da, na boksu... Moram se sam, a danas ti igrao protiv mene na boksu, već to najveći. Zato što on zna bolje buildat od mene i onda sam, ali sam ja bolji na aimu kog sam skonto. Taki put kad igrao na boksu, ja ubio sam ga. Igrao smo ga, mislim, 5-2 me pobjedio ili tak nešto. 5-3 ili tak nešto. Ja, moram uzeti, a ne to, šta ja radim, brate? Treba mi ovo, evo mi treba, i treba mi ovo, i treba mi ovo, i ovo ću uzeti. E, ja se pokažem, sam kupio Lego skin 3, što se pokaju pare, šta je bilo, brate moj, ajde. Ajde, Majkiki, da te vidimo, Majkiki. Majkiki se znoji ljudi inače, da ima da li ga možemo dobiti. Ok, definitivno se čovjek preznojio ovdje, moram se ja malo znojiti. Nemo mi to rad bro, zašto ne mogu da radim ono što želim? Ej. Još si izgubio lik. Kada mi u pola svega stanije karakter. Netko, slučajno se prebacio na blip, sorry. Jesi Marki, vidi Whatsapp, šta da vidim Whatsapp? Znači ljudi vi koji ste tek došli, igramo moju van mapu, ko će da uđe da igra nek uleti, igram protiv vas, random je tako da znate, ovo je sad tamo ovdje dead, nema šanse da preživimo ovdje, dobro, možda ima. Ajde brzi edit neki uradi, ajde. Ne! Ne seri da sam imao tu. Mir. Šalio se ja, bro, šalio se. Jo. Pao je, mogu se higlat to. Koliko lajkova Fashion? 5k lajkova, ali igrat ćemo malo ovih One and One-ova prvo, okej. Još malo One and One-ova igramo. Ne, ja se previše, 50-50-am, iz nekog nepoznatih razloga, previše 50-50-am. Okej, Sara, Sara. Inače, danas kad smo bili ja i Majiki u lobiju, zbagali smo mapu, tako da vada nećemo ponovo zbagati mapu. Bravo Majiki, 1-0 za tebe. Brate, što je ovako, osjetim da sam usporen i snima kad buildam, brate. Osjetim kako, sam sebe vidim kako sam usporen. Ne mogu nikako da skontam zašto mi se to tako usporeno osjetim. Danas mi to nije bilo, bro, bez zajebanca. Čovjek spavao da bi omoć. Brate, usporen, doslovno svoj moćnu sebe gledam, brate. I da bi omoć svoj... Sam sebe kono, da je doktor, od sam. Čovjek, ono igra u 60 herca. Nije, možda sam stvarno prebacio na 60 herca slučajno. Ma ne, si vidim. Mislim, teško. Ej, Majkiki, upatio sam. Ma ja, to jedno... 1-1, ljudi moji, 1-1, ljudi moji, kakva napeta borba. Resetuj, bravo. Ajmo. Let's go, koji kod? Imaš brate moj, na mom YouTube-u kod, poslat ću vam u chatu poslije ove runde, molim vas sačekati. Spor sense, pa je da malo mi je spori, da. Jel se Kratos vraća večeras? Dosta ljudi kažu da da, tako da ako se bude vraćao Kratos ne zaboravite. Kod, Really Man u item shopu, svi koji kupe sa mojim kodom nešta. Kraljevi ste, stvarno jeste, pravi ste. Majki, šta padaš bro? Koji ti džavo bro? Štekam. Ha! Malo sam te preduhtio, okej, sad te nisam preduhtio. Okej, samo nam pametni gledati, ja mogu ovo, samo nam pametni gledati. Ovo nije bilo pametno gledati s moje strane, i to je jako loše bilo. Neee, 41, 150! Blizu sam bio. Hoćeš sa mnom van? Sa svakim van igram, stavi da može da se mijenja pozadna, kaže Maget. Misliš da je to dobro? Da stavim. A ne znam koliko je to bitno iskreno. GG. Čekaj, ne mogu sad gledam WhatsApp, brate. Bro. Okej, box ona. Ne mogu sad da gledam WhatsApp, da igram, brate. Šta ti je? Ne zašto sam... Ja ovo mahinalno prebacim, bajde. Izvinite me. Opa! Ide, Majkiki, brat moj. Ja zaboravim da se ovo ne ruši samo. Realno dobro bilo da napravimo kad su kill dobije da se ruši. To se može čak ja mislim uraditi, tako da to ćemo da uradimo. Ako budem skonto kako tačno. Iskoristio sam tvoj kod. Hvala bro moj, hvala puno brate. Aj ne, mama. Boli to. Budi ako... Ga džir tamo. A Jess ti u tri lijepo ću. Šta pucaš ali? S kim se pucaš? Nisam ja tamo bro. Ok, ja sam sad čovko. Lagani čovkenzi, bite. Ne, uvijek ove glupe stepence mi ubaci u lice. Gledaj. Ne, fulio sam. Ali, idemo! Spasit Kividi sklada, možemo da gledamo Kividi toalet utakmicu, hajde u Dinamo. Kako da gledam utakmicu, šta? Šta da gledam? 3-2, ljudi moji, još dvije runde dobijemo Majki, ajmo. Ide Majkiki, 4-2, ljudi moji, još jedna runda, da li je ovo ušla voda u uši? Ajmo Majkiki. Ne, nijem telo palba. Ne, bježi odavde, nijem telo palba, bro, nije fora, bro. Ne, loš sam odirao. Joj, loš me sam odigrao, majko mila, plakaću. Link neki iz utamce, poslačiti, čekaj, ne mogu, išla sam u vanj vanu da te, šta hoćeš od mene, druže, nisam ja ono pobotnica, druže, da mogu 6 stvari da radim. Gdje si Dijana, čao, čao, pozdrav, ajde, jedi me kiki, moš ti to, brate. Ne, loš, loš, loš. Gotovo, ovo se više postaje box fight, a ne ovaj... Ne build fight. Da, isti face stavio. Ej, momci u plavom. Ne, mrzim ovo kad se desi. Taj bi bio, okej. Ajde, ajde skoči. Ej, sam sebe si boksao, bro, GG, ljudi moji, pobjedili smo Majkija 5-3, a danas je mene pobjedio 5-2, mislim, tako da, GG Majki. GG Majki, ali znaš zašto me pobjedio danas, zato što sam igrao 20 sekundi i prije toga sam igrao i smorilo me, brat. Ljudi, ajmo još jednu, ajmo još koju runda, probamo, koliko imamo ljudi na streamu, imamo trenutno 26 na YouTube-u, 30 na TikToku, okej, još uskoro ćemo Fashion, ljudi moji, sad ću da vam počnem van mapu. U chatu ko će da igra sa mnom da proba da uđe u moj lobby. Evo šaljem vam ljudi moju mapu, znači ovo je moja nova mapa, bacite like favorita mapu. Ako želite da igrate sa mnom pokušajte ući, tako da sad ću ja da queuam samo sekunda. Da odgovorim Markiju na poruku. Sramota je Markim, čega te sramota druže, pa nisam ja toliko loš druže da te bude sramota što sam ti ja dobio. Brate, jebi ga brate moj, nisam ja toliko loš brate moj. Samo ne igram ja build fight nikad, brate moj. Ili imaš link za utamcu live sad? Javi mi se, Marki, javi mi se na Discord da ti pošaljem. Da li imam link, pokušat ću da nađem, čekaj. Sam mi se javi na Discord. Da li imam, čekaj da im da li imam prvo. Ma nek dođe ko mene ukuću ima na TV-u da se gleda. Nemam me čini, nemam, brate. Ajde, gledamo da uvažem. Nemam bro, nemam. Nemam na ovoj stranici gdje tražim utamcu, nemam. Okej, ja ljudi upadam u lobby. Ko će da igra nek pokuša ući, eto bacite like na mapu, ne zaboravite. Što drugo da vam kažem, ljudi moji, ono najčist. Imam pred koga ću sada dođem, da li ću doći protiv nekog znojavca ponovo, ili ću imat malo sreće da me neko neće čitat, ono baš. Kaže Leo, tata mi ne da, šta ti ne da tata, bruda moja? Da igraš Fortnite? To nije dobro. A ne smiješ Leo Fortnite, jel? Koji custom key? Nema custom key, ljudi, samo uđeš na mapu, brate, public, moja mapa, nova mapa, ljudi moji, igramo mi sa streama, svi koji su, i na YouTube i na TikToku. Da, ko će ući sa mnom, ljudi moji, ko će ući sa mnom? Ko je ušao? Nije niko ušao. Ajde, dok ja to, ja ću napraviti ovaj džavo dok uđe neko. Šta, niko nije ušao, kako to? Kako niko nije ušao? Spojili se međusobno, evo. Odigrajte, ljudi moji, s nekim rundu, nemojte baš izlašiti. Evo, ušao Davud, bro, sa mnom. Ej, Davude, nemoj pikeksat, bro, što si to uradio, bro? Ništa, ajde, ubij me sad, ajde. Ubij me sad, ajde, slobodno. Da bude jednako, ajde. Koji je kod mape? Evo vam kod mape, ljudi. Davud me pikeksu, bro, čemu to, bro, Davude? Okej, samo da nabegam pump, molim te, sam sekunda. Zašto sam laster stavio, laster neću. I ovo, evo. Okej, ajmo. Nemam, Marki, nemam, bro. Nema Marki. Mogu s tobom, ljudi, svi možete da igrate, ko će da igra, znači vam imam mapa moja, sačekajte samo sekunde, evo poslaću vam kod. Evo vam kod, imate na YouTube u chatu kod, imate na TikToku u chatu kod, tako da eto. Jesi spreman bro? Aha, ja trebam da etam, izvinite. Ajmo. Ajmo bro. Znači 0-0 je trenutno, kakav je Davud, ne znam, nisam igrao protiv njega nikad. Okej, loš sam, ne znam ekspert. Ej, Davud, brat me raznio, bro. Raznio me, da. Nisam uzao minije, jevote. Nisam uzao minije, tako da ripcam. Zaboravio minije uzeti. Ja sam njega raznio, ali on je mene raznio, tako da. Okej, ne znam je li ovo bilo fair, ali ne veze, GG, moja greška. 1-0 do Davuda. Čekaj da uzem mini, brate, čekaj da uzem mini. Nice. Tako je, brate, Jesse Antonio, dobro, brate, kako kod tebe, bruda moj. Evo, opet sam izgubio ono trčanje glupo, brzo. Okej, gubim se malo. Ne veze, bit će to dobro sve. 3 damage, on je meni dao 100, nice. Ne! Zašto mi neće zida pravi? Ok, pop će mini. Mislio sam da će metat tu, da ga probam pumpati, pumpati! Bate! Dobro da ovdje, dobro da ovdje. Znači očekujem da meta, ali nikad ne meta. Ne, pade ja, odeć, pade žena. Pade žena, a ja pucam se sa zidovima. Ok, ajde vrat. 50 nije loše. Znate, zašto ovaj lik samo drži haj, zašto me ne pokuša ubiti? Znaš da ja tako... Znaš da ja... Aj ne, to da pulam vrat. To ne da pulam to. 9 sam ga hitao, 9 sam ga hitao bro! I ubio sam ga. E, ne igram ti ja brate veđere bruda, ja ti igram samo onaj... Ovo is for fun, zato što... Ovo je moja nova mapa pa zbog toga igramo, kontaš. 1-1 ljudi moji. Moja nova mapa pa zbog toga igramo. Inače nikad ne igram ovim manove, tako da vjerovatno me pobijedio, vidio sam sebe sam bloku. Vjerovatno me pobijedio, tako da ono da... Ovo je više brate... Da vidite novu mapu i plus da se malo... Zezamo. Znate baš nije sve to, to noška. Ne, imao sam ga. Op, tu je. Znate, kako čudno ovaj lik igra. On je najčudniji do sad playstyle, iskreno. Najčudniji do sad. Mislim, nije loš igrač, nego je samo prečudan igrač. Mislim, kao playstyle. 2-1, ljudi moji, 2-1 za mene. Let's go. Piše gore 2-2, a to zato što me ubio na početku, ti kako su me malo... Imao sam 1 HP, a to si ti Emine, jel? A, okej, okej, evo, ajde. Ajde, ajde. Ne, pokušao sam ga boksat, ali nisam uspio, respekt za mene. Okej, sam sebe sam strušio, respekt ponovo za mene. Priliko je. Dobar pokušaj. Koliko je lik, koliko tu mogu dao, znaš to? Što mi neće otpati. GG. Ne znam šta je, ne znam šta bi rekao za ove borbe, iskreno. I vam for fun. Ljudi, random je, znači ko uđe sa mnom, onaj, posle ove runde igramo, 3-1 je trenutno, igramo do 5, znači, do 5 igramo svaku rundu sa svakim, tako da on misli sa svakim, proti koga budem zapo. Samo treba tušta moju mapu i mene, ako nađete u lobiju, nađete, kontaš, pošto je vam i van mapa. Ovaj, kod je u chatu, i to je to, ljudi moji, samo da nađem, evo ga. 57, razvali me čovjek. Ne treba bate gift od 10 ruža, bate, igram random bro, stvarno igram random. Sam vidiš da igramo random. Znači ko uđe sa mnom uđe, kontaš. Uopšte nema pravilo kao ono neko i to. Ne, glup sam. Bate, ja ovo lika sam mogao dosta 5 puta, samo što sam ja smotan. Morao sam edit svaki put na njega. I... Dobro, dobro, spasio se bro. Okej, ovo to niste oborati. Koliko je trenutno? 4-1. Dobro. 4-1, 4-1. Još jedna runda mene dijeli do pobjede. Tako da vidi. Ajmo, ajmo. Poslao sam Zero 2 u ranke Zero build, a battle sam Gold 3. Ou, bravo, bravo, bravo. Diana se polako počela znojiti. Aj, poslije Fashion rekao si 5k, poslije 7k. Danica hvala na ruži, bate moj. Rekao sam da, ali bate malo smo se zaigrali, ja sam stvarno rekao sam, ali bit će Fashion, ne brinite se ništa ljudi moji. Pa danas je subota, niđe ne morate ustati super rano, tako da ono, realno. Realno, brate, mi GG, ono što bi se rekao. A, sutra ime Vaskarsko slavi. Sutra praznik za vas koji slavite. Galjašca se super pucaju, tako da GG. GG, brate moj, 5-1, Davud, brat. GG, brate, Davude. Dobar game, iskreno. Tako da, ajmo u sljedeću rundu, Ko će da igra sa mnom, ljudi, ne zaboravite favoriti i like da bacite, okej. Tako da, eto. Ne zaboravite favoriti i like da bacite. Ćao, čao, Bule, Jesse, Bule, dobrodošao, pozdrav. Inače ne igram zero build ranked, tako da je super. Pa da, to je dobro, realno, zašto ne igraš. Ljudi, leveli ko ludi idu na mapi. Šta se dešava? Ja sam 2 levela dobio već. 2 levela sam skoro dobio, vidi ovo. A to si ti GRXY2, okej. Ali brate, vidi, fora je u tome što trebaš ući na moju mapu i ako uđeš sa mnom u lobby uđeš, tako da eto. Evo šaljem ja mapu, sad ću ja da uđem, vidim moju mapu, samo sekunda. Pozdrav Saro, inače, kako se Saro snima? Pozdrav svima, dobro došli. Samo ja sekunda nešto uradim. Sad ću da pristajem ready, samo sekunda. Samo stavite public, ljudi moji. Ako dobijete mene, dobijete, pošto igramo mi samo sa streama. Možete dobiti nekoga koji je samo na streamu, ne možete dobiti. Ne možete dobiti nikoga drugog. Ajmo, evo ulazim ja. Ok, koliko sam izgubio do sad? Samo Andrija me pobijedio, tako? 4 smo odigrali, jel smo 4 odigrali runde, ljudi moji? 4 meča smo odigrali, samo me Andrija pobijedio. Bravo Andrija. Bravo Andrija, brate. A realno i ostali su bili dobri, tako da GG. Aleksandar i Davud, ja mislim da su bili i Majki, jel tako? Pa nisam predobar, brate moj, iskreno. Samo mi ne dolaze dobri igrači, brate, mislim dobri. Ne dolaze oni znajevi igrači, razumijete me? Svi ste vi ono ok igrači, samo jebi ga. Kad će Fashion? Evo još ova runda i Fashion, može? Jel dogovorno? Ili ćete da igramo još ovoga, šta hoćete, ajde da čujemo. Kako kod tebe davde, ja sam dobar. Evo Dorian je ušao, evo ovaj će me čovjek razvaliti. Vidim odmah po imenu da će me razvaliti, ja ne znam ni ko je ovo, bog ti pomogao. Sad će me čovjek, znači, bubrege izvaliti iz mene, druže. Čekaj, sam da uzmem, molim te, ovaj loot, please. Sad će me čovjek razvaliti, sad sam dedara. Znači, ljudi moji, pomozite mi kako da izađem odavde, da ne bude okvirno. Da mi kreša kompjuter streama, možda da stream krešam, ja? To je dobra ideja, isto. Ček sam da stavim ovaj spor, vidi, opet ne prebacim, glup sam. Sporo je ovo, ljudi moji, editam, sorry. Znaš ono kako, potpor. Ovo još, kaže, brat. Bolje ovo, još ovoga je. Jesti, Vuk, pozdrav. Ajde, ljudi moji, idemo, ajde. Idemo, kakav je Dorian, ne znam ko je Dorian, inače prvi put ga vidim. Onaj... Tako da, možda je neko iz četa samo promijenio ime. Da se ja ovdje gubim. Dorian me boksu, ljudi moji, Dorian me boksu. Aj, sorry bro. Dobro. Idemo. Bravo. Ovo sam ja kriv, bajde, ja sam mogao bolje odirati. 1-0, bravo. Ja Fashion vinam svaki. A vrate, realno, ti su najvac. Bro. Ajmo. Bravo, Doriane, riješio sam, ja sam čoko. Sad ćemo mi to malo bolje odigrati. Da se vratimo nazad, 1-0 za tebe. A ne, ljudi, ne igram za giftove i te gluposti, ljudi. Igramo random, znači moja mapa, sve što tražim od vas je da uđete na moju mapu. I da, lajkate mapu, stavite favoriti da bude i to je to, ljudi moji. Opet će mi pobjeći 2 helta, čovjek. Opet će mi 2 helta poveći. Ipak nije pobjegao. 1-1, ljudi moji, 1-1, kod mape, sad ću poslati u chat, samo sekunda. Evo šaljem, možda neki moderator na TikTok da šalje kod mape, ljudi moji, ja ne mogu stići sve jebloga život. Što ste taki? Evo vam kod mape, ljudi moji. Evo ga, šaljem vam tu brzo. Poslao sam, eto. Aj, sorry. Evo kod mape, ljudi moji, bacite like na mapu. Favorit. Tako da, eto. Treba još par stvari da se doradi na mapi, ali mapa je realno dobra. Nema delay, to je najbitnije. Najbitnije je da radi sve ono što treba da radi. Zašto ga nisam uspio tu editati, majko. Opet Blik pobjegne sa 2 helta, by the way. Ja ga pulam tako easy, te šatove. Ko zid, brk. Ok, 2-1 Dorian, GG Doriane. Idemo dalje. Još do 5 igrama sam, da znate, tako da... Bolje sam stavio do 3, više bi ljudi mogli igrati, ali ne veze. Kad će boksovi? Poslije ovoga, razvalio me čovjek, razvalio me bro moj lijepi. Uzao mi zid iz prvi, respekt za zid iz kraja. Ne! Bravo, 2-2, dobar igra, momak. Ljudi, bacite like. Ko je ugljaša FNM? Ne znam, iskreno. U stvari znam, brate, to je sa TikToka, mislim, jedan brat, tako se dobro sjećam. Kako volim ovaj SMG, brate. Ne, šta sam ja sad upravo radio, zašto mi se tako jumpalo, čudno. Brate, koji je lik ovom ping, bro? Koji je ovom lik ping, bro? Bro! Koji te ping, bro? Bro, ja imam opet ono malo ping, ali ovaj lik ima ogroman... Brate, lov smo obojica, brate, šta je ovo? Pao, mama. Brate, samo zero build igra i botovi po meni. To, brate, šta fali zero build? Ma dobro, Fratello, nisam na to mislio. Što si takav, Fratello, bro? Brate, joj se vrati ovaj, brate. Molim te da igraš sa mnom. Ljudi, igram, znači, random, ljudi, random je. Ok, vraća se čovjek, da se vraća. Ajde bro, Jesse. Da siđem ja dole, šta treba dajem. S koje strane će mi doći? Ja ću boksati, jer mislim da će mi samo skočiti. Ok, evo ga, došao je. Uuuu, razdvalio me, čova. Gdje je on bok? Ja sam izgubljen bro. Izgubljen sam, ne znam gdje je lik. Ova runda, ovo traje predugo, bajde. Ajde, brate, završimo ovu rundu, ajde. To nisam to, bro, još sam ga pulio tu. Nije me ni vidio, 100%! 100%! 100% me nije ni vidio, znaš kao. 5-2, bravo. Koje Jovke, igrao sam sa njim sad, 5-2. Ne znam koje Jovke. Moramo prije završiti ove runde. Vidio. Ok, ovaj lik vrte me može editat samo tako. Ali mislim da lik ne ide na to. Ali mu je ping 100% manje od moj. Znači 100% mu je ping manje od moj. Jel, koji je meni dosta malo ping, iskreno. Da, ja ne mogu ništa baviti. Znači ja ne mogu, ja pokušavam staviti u cone ovdje kontakte i ne mogu da stavim cone. Treba završiti, pa ja bih volio da završim, ali evo 3-3 je. Do 5 se igram, bro. Slično igramo, iskreno. On je malo bolji builder, ali to je to, tu je neče. Udio, neće da mi stavi kon. Šta je ovo? Pa ne, brat. Uuuu, 50-50, jebi ga, morao sam probati. Nemoj boksove, samo van i van, misliš? Brate, ovaj van i van je zanimljiv posto, iskreno, šta kažete, a? Dobro, nisam ja to mislio, majki, što ste vi taki bezobraznici na YouTube-u, znači, ovi na YouTube-u su postali bezobrazni, znači, mislio na neke tamo šklju stvari, ja ovamo, brate, samo mislim o pingu, da je njegov veći ping, nisam mislio nešto drugo. Ej, mislim, moj veći ping kontaš, a njegov manji, kao, razumiješ? Sad već ga snovio. O, što, dobro je. Ajde. Rekao sam na edit, ali moram da napijem se malo, žedan sam. Ljudi moji, Čekaj, kako? Aha, ne popio mini, vjerovatno. Jolo. Pije mini, čujem ga kako pije mini. Čujem ga kako čovjek roka mini. Izvinjavam se na build, promenio sam build opet slučajno, moja greška. Nije namjerno, iskreno. Ako se mi mojiđemo, bro. Momiđemo se mi. Ja sve kontam da će me lik da će me ono pući, a svaki put se okrenem ono kao da mislim da će ga sam dedi, to je to, ali nisam stvar. Iz nekog razloga čovjek me ne edita. Jo. Daj, brate, 4-4. Ovo je najduža do sad borba, druži, jer me neko jebe, brate. Ajde, ko je vino? Sljedeću rundu, ko je sljedeću rundu vina, GG za njega. Ajde. Zašto sam to tako sad loše odradio? Ne, loše sam ovo, sve sam loše sad odradio. Ne veze, samo mini jedan lagani i dajemo 150 sada. Evo uzeo mi je zid, to sam znao, ali evo više sam rekao. Ja sam rekao, ljudi moji, 150 mu dajemo sada, to je to, ljudi moji. Max damage, GG, pobjedio sam 5-4, iako lik ima bolestan ping, iskreno, bolestan ping lik ima. Ne znam šta je ovo, ali GG, brate moji, favoritajte mapu, lajkajte mapu. Dorian, 5-4, iskreno najzanimljivija borba do sad bila, mislim. Tako da. To je onaj od leđa lik što se timaju. Jel' ozbiljno, Fratello? Vi znate bolje nego ja. Da vas čujemo, šta hoćete da igramo sada? Ajde ovako, da vas čujemo, šta hoćete da igramo sada? Da li želite da nastavimo vam i van? Znači, nastavljamo vam i van da igramo. Koliko sam dobio experience, čekaj. Ili da igramo Fashion, ili da igramo Boxove. Ajde. 8 i 15 je, znači, 8 i 15. Koliko levela, brate, idu brzo. 8 i 15 je, da vidim. Nastavi vam i van, Box 4v4. Zone. Baš nisam rekao zone, Fashion, vam i van. Box, Fashion. Vidimo TikTok šta kaže, kaže TikTok. Vam i van, Fashion, Fashion, van i van. Ok, ajde još ćemo odgledati jedan van i van onda, ajde. Još bar jedan van i van, ajde. Ajde pa ćemo onda... Ja sam imam 30 pinga 60 fps-a. To si ti digital bio, jel? Aaaa, to si ti bio Doriane, GG Doriane, vratimo. Brate, kako mi svaki put uzme žid, bro, koliko? Ajde, još jedan ćemo van i van, ljudi, još jedan ćemo van i van. Znači, ovo je zadnja van i van. I onda ćemo vjerovatno Fashion pa Box, eto. Može, dogovorno. Jesse Irfane, dobro došao, pozdrav Irfane. Ljudi, inače 5-1, jel' tako? Igrao sam 5 rundi. 5 rundi sam pobjedio sam, ne. Jeste, 5 rundi sam pobjedio, jedno sam izgubio, jel' tako? Jesam dobro izračunao? Jesse Lošmi, pozdrav. Ljudi, ko će da igra sa mnom, znači upadajte na moju mapu. Evo vam mapa, znači vam i van mapa. Evo imate ovdje u chatu. Bacite like, favorita mapu, ako vam nije mrsko. Gdje imate man da uzmem ganove, evo ja sam ušao, čekamo da neko uđe. Opet mi se prebaci na ovo vam, to mi jako iritantno, iskreno. Laser. Jel ušao i kao, Matija Pro je ušao, ljudi moji. Jesse Matija, profesionalni igrač Fortnite-a. Evo ga. Nije ti skin za vam i van. Brate, volim ovaj skin, brate moj. Tako da ono... Nebitno je kakav je. Ja sam inače elite ranka. Dobar si, brate moj, dobar si. Znači, Matija Pro, ljudi moji, Matija Pro. Ajmo, Matija, da te vidimo, Matija. Ok, malo mi sad clean ide igrica, šta? Malo mi više clean ide, vidjelo. Jednom osjetim razliku da je više clean, samo ja sam sebe zaboksam. Ok, Matija malo kasnije. GG, 1-0, ljudi moji. Ja tek uvijek iz one saznao da je Midas svrti bog. Kako nisam znao da je to iz one mitologije i te gluposti. Nice. Znate, bolje ikada se raznaš nego nikad, realno da. Žena mi ovaj broj naš lijepi. Ne vidim ga, evo ga. 90. GG. Po delayu kaže Senčox. Misliš? Misliš da je ovo zbog... da ovdje loš delay? Ima delay skin, jel? Kakve veze ima delay, vrat? Ima. Skin sa delayom. Ima. Ozbiljno? Ja sam mislio da Tickets ima. Skin imaš... Sako imaš manje dive nego... Lažiš? Pano to? Pa je put dane, na primjer skin sa manje diveja. Onaj zelenji skin manje diveja. Znači, bolji skin sam trebao uzeti za ovo. Jevi ga, šta ja se radi sad? Šta ja se radi sad? Nisam baš znao to. GG bro. 4-0 ljudi moji i idemo još jednu rundu. Da li će me uspjeti Matija da uzme? Kako se zove mapa? Sad ću vam poslati. Moja mapa, One and One, Bill Fight se zove mapa. Pa poslat ću vam u chatu kad završim ovu rundu, okej. Ups, kako sam pulio ovom bloku. Ovo lik buguje izgleda. Alik 100% buguje. Lik. GG brate moj, GG Matija. Mislim da je mi ping ono 300, no. Naprimjer staviš auru tu Twitch, a da on je klasični, ja, Brute Gunner naprimjer bi trebao da stavim. GG brate moj Matija, bacite favoriti, like ljudi moji. Kaže full piece, full box, kaže riječ. A brate, nisam ja Fortnite kidala tolika baš. Ja te ne igram One and One nikad, znači nikad ne igram One and One. Danas igramo One and One zato što je nova mapa, tačnije izbacili smo novu mapu. Moj drug je napravio, tako da zbog toga igramo One and One. Ali evo, ako hoćete da igrate sa nama, možete ući preko koda, eto vam, public samo stavite i šitajte nekoga iz chata. Ili će neko vaš iz chata da šita. Jel hoćete sada da igramo ljudi moji Fashion, jel ste rekli Fashion? Ali jedan Fashion možemo za početak, a? Jesmo rekli Fashion? A dobro, ne možemo svima ugoditi ljudi moji, morate da shvatite da svako ima neke svoje želje. Jednostavno možemo jednu stvar da odigramo, ne Fashion. Kaže ne, a još van Ivan, ne. Ne, da, kaže. Kaže Ivan, kaže Fare da. Boksovi, kaže Vanjiki. Nemanja kaže da, Lamao kaže beli kombo, molim te, znači Fashion. Au, Lošmi, šta je vama ljudi moji? Koliko ima ljudi na mapi? Jeste bacili like na mapu ljudi moji? Koliko nas ima na mapi? Čak da imamo. Koliko je trenutno igra ljudi vam mapu? Inače, recite mi kakva je mapa, je li vam okej mapa? Je li dobra, loša mapa? Kako vam se čini mapa? Mislim, ova smigala sad na njoj. Šta bi dodali, šta bi sklonili sa mape i tako to, da vidim, baš me zanima. Ajde odigrat ćemo jedan Fashion za ljudi ovi. Ajde jedan Fashion pa ćemo onda da igramo možda opet vam vanove ili box, okej? Jedan Fashion, moramo jedan Fashion, znači jedan Fashion. Da ispoštujem, rekao sam na 5K, upravio čovjek, brate moj, neću da budem lažov. Tako da, ajde, igramo jedan Fashion, okej, jedan Fashion. Za raju, u čošku, što bi se reklo, jedan Fashion. Znači, samo sekunda. Upadajte ko će da igra, znači, poslije ovoga igramo box ili opet One and One, okej. Ajde, One and One, please. Pa ajde, poslije ove, poslije Fashiona ćemo probati. I meni se igra sad One and One, što je najgore, brate. Ja nisam nikad igrao One and One-ove toliko, a sad mi se igraju One and One-ove. Ono, igraju mi se dok me neko ne šita. Ljudi, kod je 14-14 ljudi, kod je 14-14, custom kod 14-14, znači mapa je, znate sami koja je mapa, sad ću vam je ona na ekranu pokazati. Kod je 14-14, samo sekunda, molim vas da nađem mapu. Evo je mapa, evo je ovdje na ekranu. Znači kod je 14-14. Ne, nije ta mapa, pogrešno sam kucao Fashion, samo treba se kuca, nije ta mapa, sorry. Tema, reću temu. Samo sekunda da kopiramo mapu, evo ga mapa. Kod 14-14, vi koji znate mapu, učite, vi koji ne znate, sad ću vam poslati kod sve, samo da skopiram sve, evo ga. Evo ga. Poslove One and One ili boxovi. Da, One and One ili boxovi, da. Ajmo. Ajmo da vidimo. Da vidimo šta kažete ljudi moji. I šta ste rekli za mapu, je li dobra mapa, loša mapa? Ovi što igraju One and One znaju najbolje, realno, vi koji ste znajte. Ubio sam Vuka Romića u One and One, kaže Bule. GG Bule, brate, dobar je Vuk inače ovako. Fashion, dobra mapa, kaže brate, okej. A jedan box, bit će i box. Pa stvarno jedan 300 bokte, znam lijade. Loša, kaže Fratello, čemu to? Ou, Lošmi, rešio me Lošmi. Ali realno ljudi moji, Divine se potrudio da napravi mapu, tako da nemojte biti taki realno. Kako kod? Pa rekao sam kod, jel? Sam rekao kod. 14 kod. Evo vam u chatu, imate na ekranu kod mape. Imate u chatu, evo sad sam vam poslao. Ima bolji, pa dobro, normalno da ima bolji, brate, ne možete porediti mene i tamo neke, brate, ono, profesionalne Fortnite mape i to, mislim profesionalne. Ljude koji plate da urade to, kontaž. Ali da. Imaš Laru Croft, stavi nju, pa imam, brate. Možda boksove, vidjet ćemo, Dijana. To Fratello postao mod, da, lamao davno. Inače, danas sam lamao gifto pickaxe. Inače, ljudi moji, svi koji igraju sa nama, ako vam nije mrsko, ukucate moj kod u item shopu ili men. Ako dođe slučajno Leviathan X večeras, ono, GG što bi se reklo, da kupite sa kodom nešta. I vidio sam da je došao danas ovaj pickaxe, sad ću da vam pokažem. Gdje je ovaj đavo? Icebreaker. Danas sam giftao Icebreaker. Kome sam giftao? Lamao, ja, Lamao je dobio gift od Fashiona davno kada je osvojio 500 V-Bucks, dobio je gift, tako da GG za njega. Ljudi, ajde čekamo da uđu, svi upadajte u Fashion. Daj temu da odmah napravimo. Ne, kad uđemo u lobby onda se pravi tema da budu svi jednaki. To uvijek tako radimo, jebiga. Ja čekam Leviathan, i Leviathan je brutalan, da. Čekamo još malo. Kako da uđem? Ciljam, brate moj, uđeš preko koda, 1414 je kod. Custom kod, a mapa ti je na ekranu, sad ću ti poslati, evo, sve u chatu da vidiš ponovo, evo. Sad čekaj. Evo, čekam, ajde. Ljudi, moji, šta mi je ovo? Nešto mi se ono na. Znači, dobra mapa, pa dobro, ime se sviđa, za sada sve radi, to je bitno, sve radi. Ima nekih stvari koje bi se mogli fiksati, ali to je to. Bravo, Vanzi već ima Leviathan X, bravo, pročitao sam to bio. I brate, ja imam 100 šta god dođe, jebija sirotinja. Ma fare, brate moj, skupi kad budeš onaj, skupi onda, brate, čekaj šta se sviđa i to je to. A nemam nija puno, imam 600, brate moj. Imam Battle Pass, pa ono, mogu od Battle Passa da skupimo i V-Bucks, ali da. Imam na drugom accountu, ali to čuvam za ovaj giveaway, ljudi moji, sutra je zadnji dan za 5k V-Bucksa, tako da. Sutra imate još fore da slikate i pošaljete skor na mapi. Jel dobiješ ništa od tog što mi igrao mapu? Da, Irfane, dobijem, brate, ali ne dobijem previše. Zavisi koliko ima igrača, brate moj, kontaš. S ovim igračima, na primjer, što mi igramo, mislim, samo ima igrača kad sam ja realno na mapi, kad streamam, ali otprilike nije neka velika zarada, iskreno. Ali dobije se definitivno. Tako da ako igrate neke mape moje, kad nisam live, ono, GG realno, to bilo lijepo od vas. Tako da eto, ono sa drugom One and One ponekad ili Box Fightovi i te gluposti, bilo bi lijepo. Da kupiš inaš 5 kapšuna za heroja i Star One kad dođe, opa! Šta uradit kad uđem u select mapu? Staviš moj kod mape, budemo. Opa, Zari, bravo Zari. Ljudi, jel možemo krenuti? Krećemo, a? Ja krećem, okej? Ja krećem. Još 3 sekunde, na 5 minuta tačno, evo. Evo ga, start, to je to. Koja je tema? Tema će biti kad uđemo unutra, ali evo sve smo svi ušli, tako da... Ajmo reći da bude tema prva... Nećemo to. Tema prva da bude... Karakter iz igrice neke, može? Igramo za džabe kad ja vinam. Lololol. E vidjet ćemo bule, brate moj. Ja sam Gabrielo samo na drugom accountu. Okej, znači... Iz igrice, ljudi moji, znači iz igrice je skin, okej? Kako da igram? Preko koda, brate moj. Kod mape i custom-a. E, Zari, brate moj, trenutno imam tabelu ljudi moji za ovaj mapu. Tabela je, iskreno da vam kažem, dosta OP. Prvi lik ima oko 9k, ja mislim. Drugi lik ima, mislim, oko 7k. Treći ima oko 6k. I četvrti je oko 5k poena, tako da... Morate malo, iz bilo koje igrice, znači, iz bilo koje igrice neki karakter, okej? Znači neki lik, karakter i bilo koje igrice, okej? Ajde. E, znam Čelo, vidio sam. Gabriela, znam da su to ti Gabriela, pozdrav Gabriela. Realno najjači kombo Leviathan X i Lara Croft. Jeste li jako dobar kombo, iskreno, da, pravo si. Da se Zeus pika. Pa pika se Zeus, iskreno. Ima Zeus Ima Zeus igricu. Fortnite igrica Jits Forta, pa nemoj to brate moj, to nije fora brate, mora iz neke druge igrice koja nije kontakt kao. Ne možeš netko, ne. Nisam napomenuo da ne smijete koristiti iz ove druge kao, kako se zove, iz druge. Da ne smije biti iz Fortnite, razumijete, mora biti iz igrice koja nije Fortnite, naprimjer. Znaš ono kao, to nešto. Gaming Legend Series. Pa vanzi ne mora biti ni Gaming Legend Series, ali ako je to još bolje, da. Nisam gledao Godzilla. Ali gledat ću kad budem stigo. Čekaj, please. Pa evo, ušli smo već. Ajde, prva tema, ljudi moji, znači, tema je skin iz igrice, tačnije karakteri iz igrice neke, znači ne smije biti Fortnite, logično. Znači, znate sami koje igrice postoje izvan Fortnite, ima skinova iz igrica dosta, tako da malo razmislite glavom, tako da eto. Možeš naravno Dijana. Inače, vi koji ste ušli u mapu, ako vam nije mrsko, bacite like, znači favoriti like. Ako nije, da imate uvijek tu mapu, tako da eto, to puno znači meni. I tako, kako se zove One and One mapa, kaže Irfan. Evo Irfan, uzvičnik One and One, napiši samo u chatu. Izaće ti, ja mislim, izaće ti mapa kao uzvičnik One and One. One and One, evo ovako ide, ja mislim. Sa malim, eto ga, One and One mapa. Ja ću pogledat danas, lijepo. Želi ne mogu se kretati, zašto ne? Šta je bilo? Da može John Wick? Da li je John Wick iz neke igrice? To je pitanje. Mislim da nije. Tako da... Mislim da nije. Koja igrica? Nema igrica John Wick neka ono. Pogledaj dole. To je Steve, vrat. Aj, u većini igrica ima skin John Wicka. Znam, loš mi. Daj Emine. Pika se. To je prva tema. Prva tema je lik iz igrice neke. Karakter iz igrice. Jeste, može netko. Pite Griffin. Ne znam da li ima on igricu svoju. Da je ono kao iz igrice neke. Ne znam, iskreno. Imate puno lakše izbore, ne morate koristiti baš te Griffine i to. Imate puno lakše izbore. Prva je tema, tako da ono lagano je. Ljudi, bacite like na YouTube, vi koji ste 8 lajkova do 50 lajkova, hvala vam puno svakako. Na TikToku imamo koliko? 7k lajkova, jel? Opa, TikTok još malo 10k, ljudi, bacite like ako ste na TikToku, da dođemo 10k. Jel možemo krenuti ljudima? Ja ću krenuti za nekih 20 sekundi, eto, ako nije problem. Hoće biti ranked ili Battle Royale, kaže Voja. Voja, nemam pojma, brate, iskreno. Vidjet ćemo, možda bude. Tako da nisam siguran, iskreno ti kažem. Ja sam ovaj koji čuči. Hoćeš da endam rundu, brate moj? Ajde, endat ću ljudi rundu zbog njega, okej? Ajde, nemojte se brinuti ništa, endam rundu zbog njega, samo. Ko se dere? Aha, on se dere. To se dereš! Endo sam rundu zbog njega, vidimo, ne brinite se ništa, ništa nismo izgubili. Pola lobija Lara Croft, jel ozbiljno? Auuu, Lara Croft, pola lobija. Lošmi, ti si kriv za to. Lošmi, ti si kriv za ove Lare, sam da znaš, Lošmi. Larin izbor, bukvalno u Fashionu. Aj, krećemo polako. Prva je tema, ljudi moji, tako da nema veze ako ima puno ljudi isti. Trećoj temi će tek biti. Hajmo sad. Witcher, može. Witcher ima svoju igricu i lijep kombo, bravo majstore. Ok, može, Solid Gear, ovaj Metal Solid Gear, može, ili kako se već zove. Još jedan Witcher koji se malo zapleso, dobar Witcher, lijepo, Transformers, ima igricu svoj, koliko ja znam. Tako da lijepo može. Lara Croft, idemo. Tomb Raider, GG. Jinx, opa, iz Lola, idemo, opa. Još jedna Jinx, lijepo, imate sreće što ne ubijamo iz prve runde duple. Ej, iz Batman, ima iz Batman svoju igricu, može. Lara Croft još jedna, evo lijep kombo. Leviathan opet X, dva Leviathana, vidio, dva imamo tu, okej, dobro, može. Pite Griffin, evo ovako sada, ljudi moji. Da li Pite Griffin ima igricu svoju, to je pitanje. Da li, mislim, znamo svi šta je to, to je iz ove serije, lik. Da li ima svoju igricu? Ja ne znam za to. Ako ima, ja ne znam za tu igricu. Nema. Čekaj, čekaj. Family Guys Game. Ima. Boga mi ima, ja ne moram. Boga mi ima, je. I to ima baš, ima igricu jebote. I to ima na Xboxu, na PlayStation igricu. Okej, ima, dobro. Dobro, dalje. Spider-Man, može. Može, Star Wars, ovaj Darth, može. Ovo ne vidim skin, ljudi moji, da li vi vidite skin? Da li vidite vi skin, ljudi moji, ja ne vidim. Recite mi. Inače, bacite like. Dobro, ajde, ovaj lik je dobar, dobro, Spider-Man još jedan dobar. Okej, zašto si to stavio, ovo nije iz igrice, bro. Šta je ovaj lik stavio, ili neki drugi skin stavio, ili zvagano? Zgličano, a? Da ga ubijem, zato što je zgličano. Ovaj lik je vjerojatno Griffina stavio. Sorry, brate moj, zgličan ti je skin, moraš, ne smijete taj skin koristiti. Kontao sam da ljudi koji koriste taj skin da im uvijek budu zgličano, dobro, može. Dobro. Oh my god, koliko Lara, vidi ovo, bog te. Ne mogu da izaberem najbolju Laru, bro, svi ste isti, gledajte ovo. Koliko Lara u stvari, bog te. Dobro. A ne može, niko nije pogriješio, svi su dobri bili. Dobro. Još ovaj Halo može. Dobro, Spuderman može, dobro. Okej, prva tema gotova, ljudi moji. Pola lobija Lara, bukvalno pola lobija Lara Croft je. Pozdrav ljudi svima, dobrodošli na stream. Sljedeća tema neka bude... šta bi mogli da stavimo da nije slomili, da nismo slomili, brate moji. A realno moramo nešto da slomimo, iskreno. Ajde ovako. Sljedeća tema da bude skin iz peka nekog. Znači, mora biti skin iz peka. Ok? Ako ne znate kakvi pekovi, znači pek koji se kupuje sa parama. Ili oni što su bili free packovi, znate, oni free packovi, znači mora biti taj skin combo da bude dobar, ali da skin bude iz packa, ok? Jer znate šta to znači, valjda svi znate. Dođi dole kod sredine, zašto? Šta ima u sredini? Inače, bacite like vi koji ste na streamu, ljudi moji, puno znači lajkovi vaši, zato što više ljudi će doći ako lajkate i tako te stvari. Bukvalno više ljudi će vidjeti stream. Tako da vi koji ste na YouTube, ajmo do 50 lajkova, fali još 8 lajkova, a vi na TikToku, ajmo do 10k, imamo još fali malo do 10k, ljudi, realno. Može Petre. Eto, majki, GG. TikTok, još malo fali, realno. Još 2000 lajkova, mislim da fali, tako nešto. Neko svira, ko svira, bro? Alo? Inače ste gledali Counter ovaj Major i te gluposti, ko je vino? Ko je prošlo dalje u finale? FaZe, jel? Izgleda da je FaZe prošlo u finale. Protiv Vitalitija. Ček da ima. FaZe prošlo 100%. Da je, FaZe prošlo u finale. FaZe prošlo u finale, a sad je G2 uskoro, jel tako? Respekt. Otkad ti pratiš Majoru? Pratim, brate, nemam pojma ni ja, zanimljivo mi je gledati, ali ne igram tu igricu, ali pratim. Počeo sam pratiti skoro, brate moj. Ono, malo ovako bezde gledam i to. Zanimljivo mi je. Jel može pek... Ne, mora biti s parama pek neki, s parama, znači od parama da je kuplja, znači ono, ne V-Bucksima nego kao in-game pek, ono kao. Pa dobro, realno, Bullet imaš sve skinove, realno. Ja sam uzeo neku lednu likšću da sam znaš što ona je bila free pack. Dobro, ne brini se. Koji kod? U chatu šaljim kod, ljudi moji, polako. Hoće biti još jedan Fashion. Poslije ovoga ćemo vjerovatno malo boxove da igramo ili one and one još koji. Ili još jedan koji, još koji one and one. Hoćemo krenuti, ljudi moji, se spremno, ajmo svi tap. Mogli ste realno 10k da nagurati, iskreno. Ajde, nagurajte 10k, ljudi moji, iskreno, šta je problem realno? Do 10k nagurati, Mogli ste, realno. Mogli ste. Ja tapkam, brat moj, jel možemo krenuti? Ja ću krenuti, mislim da smo spremni. Inače, svi koji koriste moj kod u item shopu, kod ReadyMan, dodajem za prijatelja, tačnije prihvaćam friend request. Tako da, pošaljite, ne pošaljite, napišite mi kako se zovete i pošaljite friend request ako koristite moj kod. E, dobro sam tim, kako si ti, brate moj. Ok, dobar starter pack, iako ti kombo nije nešto spec, ali starter pack je dobar. Tako da idem dalje, ok, i ovo je isto iz peka, ok. Jel' ovo bilo iz peka, ljudi? Jel' ovo Cinderella ili ona, nije, ovo je Anabela neka, kako se zove ova ženska? Jel' ovo bilo u peku, ljudi moji? Ja se ne mogu sjetiti. Ej, ti brat moj. Ova je bila iz peka, free skin, ali je li bio pek kao? Ili je bio samo free skin? Čekaj, Krisabela, kako se ona zove? Krisabela, Anabela? Krisabela Fortnite, kako se ona zove, nemam pojma bol. Grizabela, nije. U shopu free skin. How to get Krisabele, Krisabele jeste, Krisabele se zove. Krisabele Fortnite. In shop, čekaj vidimo kako izgleda u shopu, da li je u shopu bila tako kako je bila ili nije. Čekaj, je li ovo style, ljudi moji, jel ona ima crvenu verziju? Brizabela. Jel ona može style-ove mijenjati iz poklona? Slava ti je pek za $0. Pa onda ćemo ga pustiti, onda je pek, jebi ga. Onda je pek, onda je pek, onda je pek, onda je pek. Nema veze što je $0, bio je pek. Dva rašta skina, ok, ovo je stari pek, nice. Ovo isto iz peka, nice. O, evo je Marvel pek, ljudi, ja imam ovaj pek, ljudi. Jedan od boljih pekova koji sam mogao kupiti, Marvel pek. Sa Black Pantherom, imam ovaj pek, nice. Ok, ovo je PlayStation onaj skin, ljudi, free. Da li to možemo da PlayStation Plus skin, da li to možemo kao pack da prođe? PlayStation Plus skin. A realno ovo nije pack, ljudi moji. Ovo je, brate, dobiješ samo ako imaš PlayStation Plus. Ovo nije pack bio u shopu kao. Sorry bro, ali pogriješio si, ne može tako. Ok, ovo je bio starter pack. Ovo jeste isto bio pack od €3, ovaj trenutni, dobro. Ovo je free, dobro. Nemamo dupli još uvijek. Ok, starter pack, nice. Iris, nice, lijepo. Nemamo još uvijek dupli, šta je ovo? Ok, ovaj lik je dead. Ovo je isto bio pack, starter pack, stari neki. Evo ga novi, evo ga još jedan. Ti si dead, brate. A Lošmi, što ulaziš, izlaziš, Lošmi? Lošmi, ti si debil, druže. Dobro. Koji mi je bolji od ovaj dole mi je bolji, sorry bro. Malo mi je bolji ovaj, sorry vanzi. A što ulaziš, izlaziš, Lošmi, na kontam? Što si, ne možeš to radit bro, to ne smiješ radit, okej. Okej, lijep skin. Ova ima sve njeno, ko ima sve njeno ba? Nema! Ova ima sve njeno! Jest! Je ovo njeno sve? Ja mislim da jeste. Ne smiješ koristiti brate pickaxe i backpack od skina bro. Pickaxe nije, da. Sorry brate. Dobro, može. E, imam ovu, jel ovo njen backpack nije, ova dole je lošija, tako da moram ovu up. Gdje nam je ova dole lošija što je bila? Evo je. Sorry bro, sorry busi, ova nam je bolji. Gdje nam je nešto ovaj što je bio bolji? Evo je. Okej, i ovo je bio, jel ovo bio pack? Ja se ne sjećam. Ta crvena, šta je sa njom? Ona je bila iz paketića. Okej, crvena je iz paketića bila, izvinjavam se. Moja greška. Ovo je bio pack, ja mislim, jel' tako? Ili je bio za quest neki. Ne znam, ne mogu se sjetiti ovog skina, brate, stvarno. Prije skin znam, ali ne znam šta je. Ma nije ovo pack, ljudi moji. Ovo je bilo u shopu, bolan. Za V-Bucks, ovo je bilo za V-Bucks u shopu. Sjećam se toga. Dobro, ovo je pack bio 100, znam. Okej, ovo jeste pack, nice. What? Ovo je battle pass. Ljudi, ovo je battle pass. Ovo je battle pass, jel' tako? A? Nije. Nije, pack je. Kako se zove taj pack, bro? Ovo je ona balanženska, ona mehančarka, ona ženska. Nije, to je €4 pack. What? Nisam znao. Lijep kombo, ba bravo, ovo lijep kombo. What the heck je ovo, brate? Prvi put vidim. Lijepo. E, imamo još jednu ovu crnu, čak vidimo koja nam je bolja, crna, evo je. Dođi gore bro, Vidimo koji nam je bolji kombo. Što izlaziš, ulaziš. Vidi ga da što radi. Jel marshmallow ovo čiji? Pa mislim da je, realno. Brate, da tim pickaxe. Ne vidi se pickaxe. A znam da je onaj Leviathan X. Vidimo koja se bolje slaže, realno. Teško je izabrati iskreno, ali malo je ljepši Leviathan. Ovo je malo prevelik pickaxe. Sorry bro, Hicks, izvijeni Hicks, brate. Malo je prevelik pickaxe, jeste stvarno, brate. Ok, ovo je pack, to znam, i ovo je pack, nice. I ovo je isto bio pack, sjećam se, nice. Nice. Brate, nema uopšte dupli skinova, what the fuck vi se znojite toliko, brate. Ja sam mislio da će biti dupli skinova, da ću ubiti par ljudi. Todo, brate, moj iskreno, pickaxe je onaj prevelik na onom skinu, a nije loš toliko, realno, nije loš toliko. Pickaxe je prevelika i backpack je bio malo lošiji, brate. Iskreno. Ok. Ali svako ima svoje mišljenje na kraju krajeva, ne možete se ljutiti, ovo je igrica ljudi. Ajmo dalje, sljedeća tema, zadnja tema, mislim da će da bude ovo. Ajmo ovako, dajte mi najbolji vaš anime kombo. Okej? Najbolji vaš anime kombo. Može tema vatrena. Gotovo, anime kombo, znači najbolji vaš anime kombo. Svinjava se. I stanite tu, posljedna je tema, tako da vidimo koliko vas ima. Jebi ga Lošmi. Inače bacite like na mapu, ne zaboravite favoriti like na mapu da roknete. Znaš mene sezone 7, pa je, ali realno ti kad skontaš, davno je bila sezona 7, brate moje, iskreno. Jako je daleko to, brate, mislim davno bila, tako da ono. Po meni je čak to OG. Možda se ja varam, brate moje. Ljudi suhe mi usne, ja neko da sam ono, ne znam šta radio, brate, koji kurac. Baš je tam. Vidjet ćemo ljudi moji, hoće li ova naša One and One mapa ići u recommended ikakav. Pošto ima šanse da uđe, pošto je nova mapa. Tako da ljudi moji, ono na... Peter Griffin nije anime. A iskreno ne znam, brate, iskreno ti kažem. Mislim da nije, ali kao... Razumijem zašto bi neko stavio da kao... Prije 5-34 dana je bio shop. Marshmallow se nije vraćao 2 godine. Bogam, dosta vremena nije bio, da. Evo mi opet, Jesse ne je bio, čao ne je bio. Ljudi, koliko imamo lajkova, da vidimo. Imamo... Na YouTube-u 44 lajka, još 6 lajkova na YouTube-u, okej. Na TikToku imamo 7700, ajde TikTok do 10k ljudi, pa ima vas tu 30. Šta je problem da 10k dođemo, realno, da baš zaokružimo broj. Šta je problem ljudi moji, pa je li to teško toliko? Da zaokružimo brojku. Ajde ljudi moji. Inače jasno skonto da ja trebam na zid staviti, tam piše tamo sat vremena, napišem. Nešto na zidu tamo ono markerom da me ubije ono, da me ubije ovaj mama druže ono što sam pisao po zidu, ne vezi. Ajmo! Spremni! Ovdje ovako idu moji na zidu, a ovako ovdje na zidu da napišemo na primjer sad svoj ovako na velikim slovima, to bilo fora iskreno. Eto Vex, ja ti kažem Vex, brate moj. Ja sam ti rekao Vex. Okej, a ste se zgužvali bro, šta je ovo gužvanje? Gužvanje, brate, ovo naš kao. Brate, One and One mapa je prejaka, ja sad igrao. E, GG brate moj. Drago mi, brate moj, da se sviđa. Okej, ovo nije anime, sorry bro, ovo nije anime. Moram da gledamo šta je anime, šta nije anime. Habi anime, what the fuck, to nije anime bro. Sorry Doriane. Frieza. Ova dva isto nisu anime, mislim izgledaju kao anime, ali nije iz nekog anime koji je stvarno se desio. Tako da moram ubiti ovo, sorry bro. Znači nema, mislim stvarno se desio koji je stvarno anime. to čisto da gledam sada, sorry bro. Griffina, aj pustit ćemo da sada Griffine. Sorry bro. Znači, moram ove da ubijam, ljudi moji. Znam da nije fora, ali realno ovo nije anime, ljudi moji. Kontakte me. Na šta mislim? Sorry momci, sorry momci. Sorry momci. 4-6 sam ga izgledao, šta je ovo? Koliko ih ima, ali gledajte ovo. Okej, ti si lošiji, brate, sorry. Izvinite ljudi moji, jebi ga, ovo je bilo masovno sad ubijanje ovdje, ali jebi ga ljudi moji. Nismo rekli skin koji izgleda kao anime, nego anime, kao kombo. E, Rex, brate, ja sam ti rekao Rex, brate moj. Znam, a, Kroari, šta je anime, brate, ali... Slušaj, Rex, onaj, Rex, Kroari, brate, slušaj. Ne postoji anime sa tim likom, kontra, kako da ti objasnim, znači, to jest izgleda kao anime, razumiješ me, ali nije anime, razumiješ me, kao... Razumiješ me? Griffina bi trebao da ubijemo, pravo ste, da, evo učiš Griffina, iskreno. Realno, ovi su svakako bolji komboji odavde, tako da idemo polako. Da vidimo dalje, idemo dalje, tišina, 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 čega. Koji nam je loš kombo, iskreno Naruto, ovaj dole je bolji Naruto. Ovaj dole je bolji Naruto, Frieza, je, Frieza je cool iskreno izgleda, lijepo izgleda Frieza. Frieza izgleda fora, ovaj mi se kombo baš ne dopada, sorry brate, ali baš mi se nekako ne dopada kombo. Pickaxe je čudan i nekako je skin isto čudan sa tim pickaxeom. Imamo 4, dobra komba, Frieza, a Naruto... I ovo je Sasuke, tako, i Kakashi. Da imamo šta vi mislite koji je najbolji kombo, evo da vam pokažem leđa, znači jedan je Naruto, druga je Kakashi, treća je ovaj, je li ovo Sasuke, nemam pojma, nije, vjerovatno jeste, i ovo je Frieza četvrti. Ajde imamo 1, 2, 3, 4, šta mislite vi? Koji ima najbolji? Jedan se skriva, nek se skriva. Pomorac, sorry. Jedinca kažu ljudi. Dvica najbolji. 4. Ja moguće da niko ne govori ono što sam ja kontila da ću svi reći. Druga najbolji. 1. 8 kaže brat. Ok, ajde vi što trčite okolo, nemojte mi trčati okolo please. Da mogu ga hitam, bog ti masu. Nebitno, ljudi, slušajte sad ovo. Dosta vas govori dvica, trica, četvorka, jedinca, podijeljena su mišljenja, iskreno. Po meni, Naruto ne može pobijeti, znači sorry Naruto. Ima bolji komba, tako da sorry Naruto. Frieza isto tako ne može vinat, sorry Frieza, jako dobar kombo inače, sviđa mi se, baš super je kombo. Ali nekako mi više clean je Sasuke, sorry Naruto. Ovaj mi je najbolji, po meni, najbolji ovaj kombo, iskreno. Tako da je to. Ko je to bio? Vuk Romić. Vuk je vino. Tako da je to. GG. Ali svi su bili dobri ovi zadnji. Svi su dobri bili, okej. To je to. To je moje ljudi samo mišljenje. Nemojte se ljuti na koje se ljuti. A da, majki, tebi bio najgori. Ja sam znao da se ti neće samo složiti. Znači, znao sam da se ti... Pa što si pitao, kaže Lma. Pa pitao sam da vidim šta vi mislite, razumiješ me? To je puno lakše odlučiti kad vidim šta drugi misle. Razumiješ? Frieza je najbolji bio. E, Frieza jeste bio dobar jako, iskreno. Možda sam trebao i Frieza da pustim na pobjedi, realno, sad sam mi malo krivo. Ali opet, onaj mi je skin bio nekako clean, ne znam zašto. Naruto bio najbolji. Kako Naruto bio najbolji, druže, stavio neku mačku debelu na leđa, druže, kako je to najbolje? Neku debelu mačku čovjek stavio na leđa i tebi to bilo najbolje. Pa svi su bili bolji od Naruta, druže. Svi su bili bolji od Naruta. Znači svaki kombo je bio bolji od Naruto, od ona 3 onda. Svaki kombo od ona 3 je bio bolji od Naruto. Tako da ono, what the fuck man. Ljudi, hoćemo box sad rokati ili ćemo opet one and one, šta kažete? Tebe nakačio na leđa. Ljudi, one and one ili box, šta kažete, one and one ili box? Nećemo fash, ljudi moji, nećemo fash, rek smo jedan fash. Kaže, bat. One and one, box, ajde box, nismo box igrali, realno, nismo danas box nikak igrali, one and one smo igrali, tako da ajmo box. upajati u boks ko hoćete igrati sa nama, ljudi moji. Ajmo malo boksa, pa ćemo da vidimo kasnije šta ćemo, vjerojatno ćemo opet vanj Ivanove rukat. Ajde, ko hoćete igrati sa nama Box Fight, ljudi moji, sad ću vam pokazati kod od mape, samo sekunda. Evo ga, tu ispod imate kod od mape. Tako da, sad ću da kopiram sve to da napravimo, da bude sve kako treba. I to je to. Inače, sutra je zadnji dan da šaljete svoje skorove. Sutra je zadnji dan, tako da pošaljite mi, možda osvojite 5k V-Bucksa, pošaljite mi koliko imate poena na Box Fight mapi. Evo vam, ljudi moji, box kod. Evo još jedan kod, evo opet tu, uzvišnik box u chatu na YouTube-u, vi koji ne znate, ali postaću vam opet. Evo vam tu u chatu, imate na ekranu, sve imate, ljudi moji, sve imate. Uđete samo public i to je to, ja sam ušao, evo. 5 ljudi je već ušlo, dobro ste, brzi ste. Gdje poslati, na Discord ili na Instagram pošalješ, starije brate moji. Znači pošaljite mi koliko imate poena u box fightoma, sutra je zadnji dan ljudi moji, sutra je zadnji dan, znači do kraja mjeseca, sutra je zadnji dan mjeseca, tako da sutra ko mi pošalje upada na tabelu i sutra najveće ćete znati ko je pobjedio, tačnije objavit ću u ponedjeljak, ok? Koji je key, nema bakire keya, samo public staviš, samo public, inače vi koji ste ušli lajkajte mapu, favoriti lajk odradite, tako da je to. Evo tebe nema za frenda, pa možeš ući preko public game-a, vrati moj. Na mapu. Znači preko public game-a uđeš na mapu, evo poslaću ti u chatu. Evo ti. Evo, uđi preko public game-a bro. Jer ili igramo ja i baki, ja sam tvoj funkster. Okej, Ensare, brate. Dobrodošao, luda moj. Vidite, ja imam 3200 poena kao što vidite. Znači, samo slikajte koliko imate poena i pošaljite mi na Discord ili na Instagram i top 5 igrača dobija V-Buckse, tako da sutra je zadnji dan, to znate. Zašto mi ima neki delay, ljudi? Ovo ima neki delay, ljudi. Ovo neki delay ima. Kako se zoveš u Fortnite? Zovem se Really Man. Kad će custom-i? To da vjerovatno sljedeće sedmice, brate moj. Trenutno čekam da završi ovi giveaway-evi svi što sam napravio, pa ću onda da radimo custom, okej? Koliko custom? Ne custom-iš, brate moj, puno. Jedno 2 sata, sat i... A šta igrate vi? Pa pišete to na iki. Šta igrate vi uopšte? Ljudi, imamo li 10k lajkova na TikToku? Da vidimo. Koliko imamo lajkova na TikToku? Inače, mogu vam ja sad tabelu ljudi da kažem ako želite. Za sutra. Mogu vam ja sad reći tabelu za sutra ako hoćete. Ali čekajte samo sekunda, meni nešto vruće postalo ljudi moji. Moram da otvorim prozor. Ako ustane vidjet ćete moje lijepe papuče. Ne želim da gledate moje lijepe papuče. To su samo moje papuče ljudi moji. Čekaj. Da, ne želim da gledate moje lijepe papuče. Znao sam da će Rijad i Fratello da odmah. Tačnije Fratello da će odmah. Ajmo papuče, moje papuče. Aaaa! Leđa. Ruka sve jedan, ja sam ljut jer je došao Arctic Season, a ja sam prije već kupio, a jebi ga da jebi ga. Jebi ga ljudi mani, jebi ga, šta vam kažem. Ajde da vidimo, ne, sad ću isključiti kameru, sad ću ja dođem. Ne smijem, Rijad, ti sveviše, Fratello ti sveviše, bete ono, sumniš ti sveviše, bete. Sad ću da dođem sad. Samo sekund da vidim mojih zatvoriš vodu. Ustaj! Evo me ljudi moji, ja sam tu spreman. Spreman! Propada mi plan, pa da ti bi odmah screenshotu, znam ja tebe. Da mi vidiš tu gustu, a hej, evo mi ti tvoju. Ko te ne zna ti to. Možeš laki naravno, brate moj. Možeš laki naravno, brate. Ja rekao sad 5 eura po slici. Evo brate moj laki upadaj na mapu, znači mapa ti je u chatu, imaš na ekranu, samo stavi public i to je to, uđeš igraš sa nama. E sad ću vam ljudi moji reći kakva je tabela, mislim kakvo je stanje na tabeli trenutno. Znači ovako, slušajte me sad ovo. Danas mi je poslao Marko svoje poene, GG. Poslao mi je Ivan Master svoje poene, nije ostvar Ivan Master poslao. Poslao mi je, ja mislim, Ivan, kako se zove ovaj vrat što mi je poslao poene? Ne mogu se sjetiti. Bravo, bravo, ne mogu da ga nađem sad. Uglavnom zapisao sam ja to sve, imam ja vam sve, Leon je poslao, eto. Znači Marko je prvi, ljudi moji, i on ima trenutno 9200 poena na mapi. Znači Marko ima 9200, 200 koliko, ne znam, nije nešto. Tako da Marko je prvi, ok. Marko je prvi trenutno i ima 9200. I zašto ja imam neki delay, ljudi, jel vama laguje, ljudi moji, vidi ping mi 2 piše, ljudi, severi s očajni, ljudi. Severi s očajni, ljudi, jel vama laguje ovoliko? Ljudi. Drugi lik, tačnije, on je prvo mjesto, znači Marko je prvo mjesto. Trenutno, imate još vremena, ok? Da ga prestignete, stvari sad ću vam da pokažem sve lijepo. Marko je prvo mjesto, drugo mjesto je po poenima Leon, ja mislim, ne nije Leon, Black Ninja je drugo mjesto, ima 7000 poena. Black Ninja je drugo mjesto, 7000 poena. Evo ja ću njega tu lijepo baciti, fino ovako da bude sve, tako. Treći je Leon koji ima 6700 poena, znači Leon je treće mjesto, 6700 poena. Da vidimo dalje, da vidimo šta se dešava ovdje. Treći Leon i četvrti nam je, samo sekunda. Fratello nam je četvrti. Fratello sa 5200 poena. Opa, Fratello. Fratello sa 5200 poena, četvrti, trenutno. I peti nam je trenutno Daril CSM sa 5009 poena. 5009, peti je Daril sa 5009. I šesto mjesto nam je Niko sa 1040 poena, šesto mjesto je Niko. I to je to za sada, ja mislim. Niko više mi nije poslao, ja mislim. Tako da, imamo 6 igrača koji su poslali svoje poene. Ne, jeste. Šalim se, zajebavam se, vidimo, mislim, nisam lijepo vidio. Divine je još tu, izvinite, Divine je tu. Divine je 6 sa 3300 poena. Ja mislim, tako nešto, jeste, evo ga, 3300 poena Divine. Tako da, Divine je 6, Niko je 7, izvinjavam se. 7 ljudi je, znači, poslalo svoje poene. Ali Divine je meni davno poslao, meni to. Možda ima više, mislim da imate i vi isto neki više sigurno. Tako da eto, kad će custome? Sljedeće sedmice vjerovatno će biti custome. Dok ne završimo ovo giveaway, ovaj 5k V-Bucks i to. Pa nisam ja septao da frenda. Laki je, ako koristiš kod da septam, brate moj. Svi koji koriste moj kod da septam. Ljudi, šta je s pingom? Ljudi, vidite ping, meni 10 ping, ali mi laguje, brate. Ovo sever loš, severi su loši. Ljudi, to je od 5k, pa dobro, brate moje. Pošalj mi novije poene, ja ću updateat tabelu, brate moje. Znači zone, malo kasnije, joj, mogu da tamo. Ja ću updateat tabelu. Ljudi, nešto laguje, brate, nešto je čudno sa serverima mojih. Jel vama laguje puno? Meni baš laguje nešto, delay ima ogroman neki. Resi Danilo, pozdrav. Da nije do tebe, možda jeste, brate. Od toga što se Igor Zivo dive mapu One and One, sad vidiš koja je laska. Možda je stvarno, brate, kad sam igrao na Zero Delay mapu, brate moje. I sad vidim razliku koja je stvari ovdje, brate. Ha? Jer, brate, imam oštaj kada je uspravno neko. Imam to smisla. Hoće ga znati, no? Biti kasnije, danas neće biti kasnije. Ovo se znoje ovi ljudi, ljudi moji. Šta se dešava, Lošmi je ušao. Max ušao, Anonymous, Mystery, Marko Po, Miki i ostala bagra. Tako da ljudi moji, evo 5 ljudi koji su znači najviše poena skupili, stvari 7 ljudi koji su najviše poena skupili, pošto više nije ni postalo ljudi poene. Ali ajde, počavite ljudi moji da ubacimo leaderboard uskoro na mapu. Bacit ćemo uskoro leaderboard na mapu. Tako da, Marko je prvi, Black Ninja drugi, Leon treći, Fratello četvrti i Daril je peti. Daril je peti, tako da dobri ste iskreno, ima dosta znajavaca. Top 5 ljudi dobija V-Bucks-e, tako da eto. Dodajte me na Really Gift accountu, dodajte me na sve moje accounte koje znate da imam. Ali to ćemo se dogovoriti lagano, tako da... I onda dobijate... Upse. Imam internet slabiji od čume i 40. Šta igraš? Igramo, brate, sad Box Fight, moju mapu, Box Fight mapu. Internet slabiji od čume i 40. Kakav kraj, bro. Lošmi, kako se zove lik? Zbagalo mu Lošmi, bro. Ovaj lik što nije dobio puške, nek izađe i uđe ponovo, zbagalo ti, bro. To se dešava, brate, ne znam ja zbog čega se dešava. Ko je ovo bio? Frutina, bro, moj lijepi. Dobar si frende naš. Paša naš. Znam Lošmi, znam to je pak. Ja sam Matija Pro, možda bi bilo 2.5 da mi je internet bolji. E Matija, vidio sam Matija da ti laguje. Skontao sam da ti laguje, brate moj, Bukvalno bilo ono... Vidjelo se, tako da, jebi ga. Šta neće, brate, laki, ne kontam, ali kako da dodam to što ti imaš, to što ima, kao što hode i pucaju. Ne kontam Uroš, brate moj. Ne razumijem Uroš, brate. Možeš mi accepta, zovem se Dobrić. E, Dobrić, acceptam ljudi koji koriste moj kod, znači ako koristiš moj kod u item shopu, ReallyMan, kod je ReallyMan, acceptat ću, to nije problem. E, Vederati i meni je počelo da laguje, mislim da je server nešto loš trenutni, tako da iz nekog razloga laguje, da, i meni isto. Ne laguje sad ono previše, ali laguje, osjetim. Mislim da je trenutno server jako loš. Ovo je Lošmi bio. Ej, Lošmi, Jesse. Strubi me. Aaaa. Idemo ono malo silver lagani. Zarazvali me. Dobar. Ajde, Dobrić, ova seta ću ti Dobrić. Ne znam, brate, i meni nekako imam očija ko da je počelo lagati, ko da je ping nešto se počelo. Ali nije ping, nego kao... Ostim kao da je nešto delay nešto. Ljudi se znoje, da, znoje se, ovdje se baš znoje, da. E, gdje ti Cyber Dodo, brate? Ne znam dovoljno, brate moj, mislim, ako si legit uzao pojene svaka čast, iskreno. Meni je to, brate, malo sumnjivo da ti budem iskreno. Nemoj misli da ja mislim da si ti nešto radio, ali realno sumnjivo je da. Iskreno ti kažem. Jer ja znam koliko se Divine muči za pojene, brate moj. Stvarno znam koliko se Divine muči za pojene. A znam koliko si ti imao prije par dana, tako da... Zbog toga mi je sumnio, ništa više. Da ne znam koliko Divine... Kak se zove... Nije se mučio, vjerojatno bi rekao ono GG... Da. A vjerojatno misli Matija vjerojatno misli na vizualne efekte, vjerojatno to. Ja isto mučim po danu i noć posljednje 11 dana. Da, ali znaš šta je sumnjivo Cyber Dodo? Da ti kažem, Divine te nikad u lobiju nije našao. A on igra isto. A nema toliko igrača, znači moraš biti jednom bar u lobiju sa njim. Tako da... To je malo sumnjivo, iskreno. Evo, Divine nek potvrdi ako te vidi u lobiju. Eto. Šta sam ja? Jesi vidio ti Cyber Dodo u lobiju zadnjih 5 dana s tobom? Ne. Nijednom nisi. Ne, bio jednom i tad je imao 8.000 kilo. Znači, a Divine igra cijeli dan, svaki dan, bajdve, sad da ti kažem. I nema puno lobija, bajdve, budu dva lobija maksimalno, zato što nema puno igrača. Igra tih igrača mene ubaci u lobiju, četiri igrača. Tako da... Čite dan. Tako da to je malo čudno. Oj, koliko ljudi ima ovdje, bro, šta je ovo? Oj, koliko ljudi ima ovdje, joj. Ajde, Matija, može. Može mene accepti, kaže Laki. A mogu Laki, kako se zoveš, ajde reci. Evo Laki, se ovo ti jedan četiri. Nisam niti ja njega vidio, pa ne znam. Pa dobro, ništa ja samo kažem, bro, ništa više. A slušaj, da me nisi vidio kad ja tebe nisam vidio, to je ručno. Evo, lobby 14 ljudi, nema, ništa, nula bodova. A dobro, mislim, ono, GG, realno. Ne znam koji je onaj... Ljudi, vi koji ste ušli na mapu, bacite like na mapu, znači idete SC favoriti like od rocknete na mapu, ako niste skoro. Da imate sačuvanu mapu, plus ono, pomažete meni, tako da eto. Tako da eto, ko želi da pomogne, GG. Ja sam 14. mjesto. A dobro, ovdje nije bitno mjesto, ovdje je bitno koliko imaš poena. Kako igram sa vama? Pa fino, brate, uđeš preko koda, znači u lobby naš. Evo ti kod u chatu. Čekaj. Evo ti kod u chatu, uđeš preko koda. Evo, stavi public samo. Dobra pjesma u pozadini. Nije loš, Ljudi, da ćemo van uskoro poslije ovoga. Ljudi, možeš vidjeti koliko ljudi koristi kod. E, juče je ukucalo 6 ljudi moj kod, juče. 6 ljudi, tako da nije puno iskreno. Ali ono, i to je nešto na kraju krajeva. Tako da eto, ko hoće da ukuca moj kod u item shopu, ukucajte. Juče je ukucalo 6 ljudi. Ukupno ovaj mjesec je ukucalo preko 500 ljudi kod. Ako nekog zanima. Preko 5 ljudi je ukucalo kod, a s tim da je bilo dana kad su bili custom i kad smo radili ono da su koraci bili kao da kucaju kod i to. Tako da. Pa dobro, ništa sam, sve 5, samo ja kažem, ajde molim te to. Ajde van, nećemo još, kasnije ćemo malo van, kad se malo razilazimo naš kao. Nekad bude pokaži sens. Evo vratimo, ne znam ni kojim je sens, ja sam zaboravio skroz, ali evo, pokaži. Gdje se to gleda, je li ovdje ili ovo? Evo. Ne znam je li ovo dobro ili moj smjera, ne nije dobro. Ali dobro Dodo, mislim vidi, super brate moj, vidi, tp. Nego ja samo kažem svoju teoriju, mislim svoju teoriju. Nešto što ja razmišljam i to je to, nemoj se uvrijediti ništa, nego samo ono kao u fazonu. Znam koliko se Divine muči za killove, ima 40.000 killova, on igra od početka mapa, kada je počela mapa. A mapa je izašla, sad ću ti reći tačno, pošto ima vamo datum, može se vidjeti kada je izašla mapa, evo. Marko Kops, evo njegove mape, izašla mapa prije februar 22. Izašla mapa, znači to je koliko prošlo? Pa mjesec dana, jel? Februar, mart, da. Znači mjesec dana je prošlo, tako, više od mjesec dana. Više od mjesec dana, znači... je prošlo, Divine je skupio 43.000 kilova, igra svaki dan, sam da znaš, i to igra dosta baš svaki dan. 43.000 svaki dan igra, i noć realno. A ti si prije 10 dana imao, koliko si imao, imao si 8-7k kad je Divine vidio. Sad imaš skoro 30.000 da si rekao. Tako da, GG iskreno. Može Fashion, bio je Fashion. Ali je teško igrat na kontroljeru kad imaš 129 pinga. A znam, teško igrat svakako vrati. Koristim ovaj shirt, dobro zemiti, super speed i opet ne ide to tako blizu kao što ti pričaš da ide. A PlayStation 4 je free, a PlayStation 5 ne. Sve? To da reši. Ja uzmem daj, pa daj ovo, sad je Divine nekako. Koristi sve tri mogu... Bio je Frieza ima Dijana. PlayStation. Ona je PlayStation Fortnite sad. Ne. Dakle, Dinaš ljudi lobiju kako se može do toga. A fora je u tome je Cyber što nema toliko puno igrača da se stvara toliko puno lobija, kontaš. Ima ono dva lobija u vrtlari, znači, jedan do dva lobija. Mogu dva full lobija, budu i kada te ostavi obi budu full plavi, sad 6 ili 7 budu. Nebitno je, ubijam čita dan ljude koji od 10 ljudi u lobiju, to te 5 potničkoj ekipi, 5 mojoj, ili 12 ljudi, ili 15 ljudi. Ti se boriš da dođeš na ring, a ja tek bronza. A dobro, ja igram duže, brate, Mati, ovu mapu. Kako izašla mapa, ja igram, brate moj. Izašla je mapa prije 10 dana. Tako da ono, 10 dana, brate, ja igram mapu ovu svaki dan. Ko mrzi reklame, a jebi ga, reklame su ono loše, ali jebi ga, tu su da malo se kao pomogne. Kako ćemo Battle Royale, pa ne znam, iskoro, može malo kasnije. Ne znam, Fratello, to je bagano, brate, Fratello, ne znam, brate, stvarno, mutavo skroz. Zbagano je skroz, ne znam nije zašto je to zbagano. Neće da radim, to treba. Baš me nervira. Pa da, Matija. Igramo uvijek na početku live-a ovu mapu i onda kasnije malo igramo poslije. Znam, Fratello, to je zbagano nešto, ne znam šta je. Viš da i ostalima nema puno da su umrli puta. A umrli su sigurno, kontaš. Neko me broji, neko me ne broji, to mi je čudno skroz. A sve sam naštimo da radi kako treba. Ne znam šta sam pogriješio, iskreno. Vjerovatno ima neki pogreška tu iz nazivu. Koliko mi je FPS-a, vidite mi je FPS-a, 70 FPS-a, zato je nekako laguje to. Umire mi komputer, bilo. Preža ga neko umire. Zato kad si igrao sam bio tu, igrao sam danas malo mapu, da. Sad je Fashion, bio je Fashion. Odigrao sam jedan Fashion dosta danas. Pošto igramo dosta mapa, evi kuću. Ja sam bila dobro igrao. Da, Rijana. To je bilo prije ono kad sam mogao ubijati. Aj, van i van. Igrat ćemo i van i van mapu još, tako da ne brinite se ništa. Igrat ćemo. Šta je ovo, Kops promijenio sliku mape, sad sam tek skontao. Sad je stavio drugačije izgleda s mapa, ona je slika. Sad mi je došlo. Koliko je buildove promijenio, what the fuck? What the fuck? Ma dobro, dani se, brate moji, ne govori šta hoće dani se, brate. Zato je meni isključen moj chat blok. To su djeca. Jesse, ja toko, pozdrav. Jesse, Marko, pozdrav, čao. Vidi, ba, Cyber Dodo, vidi. Ništa ja nisam rekao, brate moj, svako ko uspije doći toliko kilova da služe realno nagradu i to je to, nema tu šta. Sad ono... Ja samo znam koliko Divine se snogio oko toga. Danice, brate, hvala, brate. Volio ga da ti osvojiš, brate, iskreno. Ti si, brate, tu na streamu, tebe znamo, brate. Volio da osvojiš ti koji nama, nego neko ko ne zna, neko ja ne znam. Ako već imaš šansu da osvojiš, GG, brate, mogu izmiješ drugo mjesto, GG. Kako me je ovoliko riba, zato što su ubili puno ljudi, brate. What the fuck je to sad bilo, ljudi? Reflekt. Ljudi! Nekakve bogam, nekakve bogam. Ja se izvinjavam. Naderan, izvinite. Ovo je bilo slučajno. Vidite moje ribice. Ispita moje ribice koji neću uskoro imat. A ne, nijem zetalo. Fuck me. Jel ima nagrada za najmanje trofeja, jer ja imam minus 11. Ej, ima neko koji ima još manje, bratimo. Imaju ljudi koji imaju 100 minus, sam da znaš. Tako da je, ima ljudi koji imaju 100 minus, tako. To je isto ono, ajmo reći GG. 100 u minusu, u minusu. Ovaj brat ima riba, previše bio mene. Bravo Rijane, bravo sam. Trebamo skonti to u minusu, onaj. Da može ići toliko u minusu, ali jebi ga ono. Gotovo je sad, vi ste već u minusu. Vi ste već u minusu u velikom, vi ste u velikom minusu već. Vi ste već u onom opasnom minusu. Ne do Bog da vama neke pare dama dođe, ono, otišli bi u bankrot odmah. Imao sam 6 riba, on je imao 9 riba, ja mislim. Imao je 3 slota puna. Even kompjuter se čovjek zove. Jest, even kompjuter. 100% s ti, brate, moj naš. Kako je teško igrati ovaj Box Fight kad ima oliko puno ljudi, niste svjesni. Niste svjesni. Ja imam 3133 tačaka. Kaki tačaka? Kaki tačaka? Rješim. Učem neku edukaciju, vjerovatno je Barcelona zabila ili pingla gol, pa sam jedino to da može doći. Barcelona vodi, let's go! Rafinha me čini da bi gol. Ide Barca! Ide Barca! Ispravak zaleđe, a mrš tamo, prš tamo zaleđe da bol, da se zaledili. Ti zaleđe. Ok, Cyber. Au, Fratello, što ti znaš kodama, koji ti kurac? Ja sam, to ti Marko, ok. Mislim sam da je neki random lipo, što ne znam ko su ulici, imate koji imaju puno novih igrača. Znači vi koji ste novi, ako vam nije mrsko bacite favoriti like na mapu, znači meni vidite kao SC favoriti like ovdje. 6 riba i umrem. Brate, vidi ovaj lik kog ima riba, brate moj. Aj ti meni sad reci nešto. Da li je ovo normalno? Kako ti da pobjediš ovo? Gledaj brate što se. Pa svoj Real Madrid, pa bas. Igram mapu juče imam 200 plus. Idemo Aleksandre, brate moj. Nisu u minusu, to je bitno. Ljudi, jesmo uspjeli na TikToku doći do 10k? Nismo, znači TikTok scam iskreno. Nismo do 10k došli iskreno. Ali nema vesi. Neću se ja ljut. Nemam se ja šta ljut. Samo eto, mogu se. Kako je Bart igra? Las Palmas, ali su dali gol za opsede, ne brojim se gol. Koliko ljudi, moj meni FPS, vidite FPS gore. Vidite moj FPS gore, ljudi moj, sam pogledajte moj FPS koliko pada. Kada kažu ljudi laguje, brate, ba te neće lagovat druže kad je bruda ono ubijanje ovdje koliko nas ima. Nemoj toliki riz, brate, to je prevelik riz. To je prevelik riz, brate. Prevelik je to riz, brate. Ne, Fanex ne ubio, Elite Fanex ne ubio. To je spred za Elite Fanex, iskri. G2 igra trenutno protiv Navija i gubi 9-4. G2 u prvoj rundi. Dobro su oni to odradili. Dinamo vodi Hajduk 1-0, opa! Ode Hajduk, a? Hade Hajduk. Hade žena. Nema 60 FPS-a, ne znam, ja ne znam šta da ugasim da mi bude bolji FPS više. Oj, pa meni Steam upaljeno, aj majko mila. Vidio vam upaljeno, aj pa ja nisam ničeg izašao, pa eto zašto meni FPS pada. Eto zašto meni FPS pada. U pozadnji mi radio YouTube, bok te mazo. Kakav je ovo način, bro? Kakav je ovo način, bro? Auuu, tebra. Pa pada Hajduk lagano. Čemu to, možda primiti da prenda poslu sam. E, brate, privaćam ide koji koriste moj kod u item shopu, tako da ako koristiš kod ili mene u item shopu, privaćam, nije problem. Ajde da čujem ljudi moji sada u chatu. Najbolji je riz, znači u chatu da čujem, ajde. Ko ima najbolji riz u chatu? Znači neku rečenicu, ulet, neki nešto. Kaže, brat, Cyber Dodo, nešto mi ne valja s mobitelom, mislim da je to jer nema tvoj broj. What the fuck, man, iskreno, od 1 do 10. Od 1 do 10. Realno četvorka, realno četvorka. 10 batonga, hvala na 5 ruža, bruda moj, čao batonga. Realno četvorka. Imam te bolju na sve sada ovo. Da čujem, da čujem. Jer znaš šta je Steam? Jer znaš šta je? Steam autentikator. Dobro. Jer mi treba svoj broj da upišem za kod. Ne, Divine, ne. Divine, dvica, cringe. To je lošije, Divine, uspio si lošije. Pa ja mogu još bolje, još govije. Kaže, brat, jel bojilo kad si pala iz raja? Opa, a šta je tu riz, mislim, kao ono, kao ona iz raja, jel to kao? Okej, to čak i nije toliko cringe, ali jedna lagana šestica, eto. Eee, daj ti nama tvoju. Mogu igrat, naravno da moš igrat, vrte moja. Evo ljudi ko hoće da igra nek uđe na mapu. Box Fight mapa naša sa ranked sistemom. Public samo stavite i to je to. Inače, ako vam nije mrsko, bacite neki like na TikToku, ajmo do 10k lajkova. Fali nam još 1500 lajkova, ne, jel 1500, jesu? Pa još 1500, tako jesu. Kaže, vidi kakav je moj, nisi mektet, ali bi te napunio djecom. Evo. Brate, aj što je Ramazan, to da ne pričam, nego što si ti sad, brate moj, ne mogu, druže, to je doslovno vruda, znači ono, loše. Poslam ti friendly quest, zovem se Edwin, baj, koristim sac, može Edwin, evo sad ću Edwina da septam, sam skonio. Nisi Naruto, ali bi ti formirao čakru. Okej, to mi se čini čak i ne toliko loše, ali kao zašto, kakva je tu fora sad, nije baš kao šta, nisam Naruto, ali bi ti formirao čakru, mislim kak ima veze sad čakra sa svim tim, malo nisam, zaboravio sam Naruto kako šta ima nešto. Ne treba mi šećer, imam tebe. Uuuu, riz. Taj ona kaže... Nisi ti keca, ali pucaš. Brate moj, to je dobro. Iskreno, to je dobro, iskreno, sviđa mi se, to je malo je ono naš kao previše jednostavno, ali efikasno što kažem. Nisi kesa, ali pucaš. Dobar. Nisi šibica, ali ne te piše. Evo, to je brate staro ko Grčka, ali nije loše to mi je. 5 u Tako sam ja svoju djevojku rizovao. Nisi Hello Kitty, ali možda kažeš Hello mojoj... A dobro, malo. Ti si debil, duže, kao klasični debil, duže, kakav je to zavodat, šta je to? Ali ovaj nisi kesal pucaš, mi se najviše sviđa iskreno. Nisam Neymar, ali bi ti napravio juniora. What the fuck, nisam Neymar, ali bi ti napravio juniora. Dobro, šta znam, ljudno. Glađa se od milke čokolade, kad je Čelo. A dobro, Čelo, realno, brate, ne znam, to mi je malo čudno, nije baš čudno. Kaže, brat, ako ti je desna noga bojiš, a lijeva uskrs, okej, Ivano, to znam, to sam čuo milijon puta. Nemoš između platika. Nemoš to, brate, znaš, kao zatvorna vrata, jebi ga da... Nisam Neymar, ali padam na tebe, to je dobro, iskreno. To je dobro. To za Neymara nije loš, ta je bolja nego ona prva za Neymara. Mislim, dobro, mislim, realno nijedna ta nije dobra, sve su to cringe, realno. Ali ono, bolja je od ovije, tošle. Pao ti je papirić kad si pala iz bombona. Ne. To tako ne ide, mislim da ima drugačiji kao... Mislim da si malo pomiješao nešto tu. A možda izviš što hoćeš iz... Mislim da je nekad drugačiji. Nisi aplikacija, ali bi te skinuo. A dobro, dakle, to je... To je malo previše vulgarno, bro, previše je malo vulgarno, bro. To svi znaju, evo, dajte nešto kreativno. Druže, znači, to je previše vulgarno, bro. Nisi Fortnite, ali bi te tryhardo. Druže, to je tako tad je zvuči, ali dobro, je smiješno, ekskrat. Nisi Fortnite, ali bi te tryhardo. What the fuck? Fortnite riz, najgori riz, ala. Nisi Real Madrid, ali ljubav prema tebi. Ljubav prema tebi je real. Jesi ti googlio si sve što sam tražio. E ovo je vrate, ovo je vrate. E ovo je respekt, ovo je respekt. Ništa da idemo ovako uvrljeti već. E ovo je respekt zato. Mogu sama, naravno svi mogu da igraju ljudi moji. Kaže, jel ti tata Putin pošto izgledaš ko bomba? E, to sam čuo milion puta, ali to je bila neka druga fora kao sa onim drugim nekim likom, nebitno. Ajde, iskreno to za Real Madrid mi se ne dopada, iskreno. Nisi bakra mi tuklu. E, to je dobra Realna, to je dobro bilo za Muđu, na primjer, Riz. Sam mislite, jel Muđa to rekao ja nikad je vidio? Sam mislite? Nisi telefona, bi se napravio. A brate moj, što to tako, brate moj? Možda ne treba punjenje, brate moj. Možda punjenje. A, imamo da jesi svado jel bi te povizu i tako... Da, nemoj Divine, brate, please, druže. Znači, to je loše, to je baš loše. Nisi geometrija, ali su dobre iz svakog ugla. Znači, moraju nešto bolje da smisli. Nisi geometrija, ali su dobre iz svakog ugla. Druže. A, mi ide kontra geometriju. Druže. Ali da. Punio sam, znaš kao. Koji stran? Pa vidiš sam da sam čempion. A reci ti nama nešto, ne znam ja ljudima, ja da znam ljudi da riznam, sad ne bi tu streamao, znači, sam da znate. Bio bi sad manmeđa, subota najveće, bro, znači ono. Bolje da su ubiješ, nego da se izvjetko sa... Tako da tu iđem djevojci, pa nogama, brate moj, nešto priču, druže, u kolici. Hoćeš ako budeš ono slučajno slomio nogu ili nešto se desi, ne do Bog. Ako ti iđeš u realnu tako. Gle, jesi li ti okjan, jer samo želim da zaronim u tebe. Nisi kiša, ali padam po tebe. Padam po tebe. Pada na tebe jebote živ. What the fuck, padam po tebe. Ljudi, nisi kiša, ali padam po tebe, lika rekao. Nisam kiša. To ima više smisla. Pao Hajduk, jel završila utakmica? Nisi matematika, ali ti proširio razuma. Okej, to je čudno. Ali ti očivio zube. Slomio sam ga. Jesi malo, realno, jesi malo. Nisi maška, ali bi lajao na tebe. Druže, kakvi su to ljudi moji, šta vi smišljate? Šta vi smišljate, broće? Kospeo iz speeda. Čak je sunce ljubavno na načinu tog sjaja. Uuuu, jarano moj, koji si ti stvari tekstopisac pruda moj, znači. Kad će zone, ne znam brate, nisam. Da te smijem pratiti jer roditelji su mi rekli da pratim svoje snove. E, to znam, to sam čuo milijon puta. Ovi su spremeri, jesu, da svi su spremeri. Odakle ste ulazi, potpuno se mogu vidjeti u G... Ne kontam to za risko, ja sam malo italijan to. Nisi mi dao sam se uplata, Fortnite 3, ljudi moji, ne, Fortnite 3. Ajde probajte neke Fortnite kao vezane, ajde to mi je zanimljivo, realno, to je zanimljivo. Nešto kao neka fora iz Fortnite-a kao da bude kao ono. Čekaj. Fištika jer imam stik za tebe. Jel voliš fištik jer imam stik za tebe, šta je to liš? Ne, nisam mongrel, ali bi te boksao, ne. Izvinjavam se ljudi moji, nećeš nikada laha. Loše. Nisi Travis Scott, ali te nosi. Nemojte ljudi moji da... Znači i vi ste slomili, moram ja da slomim, bravo. Nisam jedini. Ne, slomi je... I vi ste slomili, moram ja da slomim, bravo. Vi ga najbolji smo vi ljudi moji, to niste svjesni. Kaže, nisi potent, ali bi te spamao. What the fuck? Ja sam zlatna žena i mogu ti ispuniti tribus 3 puta. Okej. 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 To nisam trebao ni čitat, iskreno. Znači, ti potak je li te skinuo? A, Ligića skida, Ligića je ekstra. Ne, nemoj to sada, dosta, neću više ili moj, ne mogu više iskreno. Skrinđao sam se previše. Brava će se mi pući. Previše sam se iskrinđao iskreno, sad sam sam sebi skrinđao, da ću previše. Ti... Jesi li pumpio ti, ja te trebam? Okej, okej. Već zlato pampa i tebe, ja bi bilo zlatni pampa. Nisi fišti kao si ružna. Odakle si Bosna, brate. Kaže lik nisi fišti kao si ružna. Da misli Riza, brate moj. Anti-Riz jebo. Fortnite anti-Riz. Jesi li zlatni spez i otresanjao? What the fuck? Jesi ti? Dobro. Jesi ti punjač jer bez tebe ne mogu da živim. Okej, to je čudno, dobro. Neću da boksam jer mi ljubiš zidove, šta? Netačno. Šta čitam ja ovdje, bok te man zna? Bez baterije se ne može jed. Nisi riba, smrdiš. Nemate bateriju. Gdje živiš, Beć? Nisi kratno sam ti ćela. Nisi balon, ali bi te puho. Okej, to je jako čudno. Ali bi te puho, nisi balon, ali bi te puho. Šta, what the fuck, brat? Zašto ja čitam ovo? Zato što ti pokrenuo u temu. Nisi mini, ali tu uvijek želim. Neću da te boksam jer ljubiš zid. Jesi zlatna koka jer te kradem, what the fuck? Okej. Zapamti ko je započeo ovaj list tunir. Zada mi je najbolje ona kesa i dalje iskreno, ne znam zašto. Kesa nekako je najbolja, nema pojma. Mutava dobra, bro. Kesa iće i... Sredeš kod uđeš u vjetu u djen i... Hoću definitivno reći ono na kasku što radi u Lidlu što ne razumije moj jezik. Kad mi bude trebala kesa. Jer da se desi da baš razumije. Kad mi bude trebala kesa od 40 centi reću. A dobro, to je malo glupo, realno kažem, baš neko. A ne, onda te pita je vam treba. Nisi metko da mi trebaš. What the fuck, Matija, ne možeš. Dobro danas. Evo opet nema Divana moj lobiju. Koji ti daš lobiju, koji igraš? Ajde ga na ono kinizmu. Ajde, čekaj igramo. Ne, trebamo realno neki dobar Fortnite 3 ko skontat kao neki vezan. Znači ima dosta fora, samo da skontat neki oko smisla, nema smisla kao da bude smisleno. A ne mogu javljati koja ću krati. Gdje su misli nešto da valjava, ajde. Gledam se tošla sam ja godina. Nisi keksa obiteljicu. Jesi ti iz Dona jer bježim od tebi. Antirizam je već. Jedina solo pobjeda koju želiš ti. Ma ne, Cyber, samo lagano da. Jesi ti pazma jer bi te stavio u mlijeko. Jesi tvoj berry piz jer bi volio da me prskaš što pričam. Okej, nemojte više ljudi moji, dosta. Nisi tilti da uvijek gledam na tebi. Zašto bro? Ja sam nešto skontao tim da nešto kažem. Glupo mi je reći. Reci, da vidimo. Vidimo kako slomio, baš... Neću, slomio sam taj više. Aj kakaj si pipi. Ne želim, baš sam slomio, bro. Baš si pipi. Znači da vedam podijeliš. Možda formulučem da budem malo manji slom, ali... Ne možeš formuliti što više slučava bit će koji... Nisi se opet s tim sam pališ. Znači Fashion, bila Fashion, znači. Ništa ti slabo kontraš, ma jadna. Jesi lame jer ima sve što mi je potrebno. Jesi gridi, ali si tokski, dobro, to nema smisla, dobro. Nisi mogla, ali uvijek noktaš. To na mene je rizanik, no. Zamislite koliko bi bila jednubina djevojka kada bi od tako nešto rekao. Mislim da bi pobjegla ono 30 km u 3 sekunde od tebe. A ona tebe odgovori, sam izom još gorim. Ona tebe odgovori izom. Dobro, Zari, šta je to Zari? Nisi vrek, ali te uvijek možda. Nisi Simi, ali imaš prič. Lol. Ima već mi tamo nas... Svakako bježi od mene, kaže Fratello. Brat, realno. Možda ti to poboljšao da šanse. Volim da mi ljudi ljube metke, šta priča ovaj Aleksandar? Šta je to, brat? Ne. Aleksandre, brate, what the fuck je to, bro? What the fuck je to, Aleksandre, brate? Kaže, brat, volim da mi ljudi ljube metke. Snajper je bi te vada odnosio sa sobom, aha. Ne. Imam jedan dobar. Ja obojim se. Imam jedan dobar, možda je ovo čak i dobar, ali ne, cringe, mora biti cringe, ne može biti da nije cringe. A te već si ga... Ali brate, slučaj ovo. Sam je ono ba, čekaj. Ne, znam, nego... Kako se zove najkurac? Mansped. Nije. Ono će se sad attachmenti stavljaju, kako se zove? Pepper bench. A leža kaznu, brate, glupo. Most bench, weapon. Weapon, ne, most bench, tako nešto, most bench. Pa ću da je modivan. Ambient bench, da. Ne, a ne mogu glupa je bila kazna, neću, cringe me, preš. Ali ide na ovaj fazon, evo, reću, a nemojte se cringe-at previše. Jesi, kako se kaže to, mod bench, ali tako? Update bench, šta već, ne znam. Sad nećak, ne. Ajde, pa ne možeš na krenut pa stat, mislim, naozbiljno, baš, mislim, ovo je stvarno. Jel si ti heal ili mi onako, okej. Jesse Ludic, one, ako je tvoja leva noga, dobro, to sam čuo. Ali ide kao, jesi ti work bench jer mi treba update. Ili tako nešto, nemam pojma nije. Nemojte to smijat, molim vas, ja sam ovo smislio u 3 sekunde, samo onaj... Cringe. Jebi ga, jeste cringe. Cringe ljudi. Jebi ga. A jebi ga i vidite slamali, moram ja. Ne možemo samo da vi slamate, moram ja da slamam. Pa je, realno, svi su... Svaki dosad koji sam pročito je bio cringe, iskreno. A i realno ja koji sam svaki da gledam. Kesa je realno donekle bila ono smiješna i ostalo je se bila. A dobro vidim oni par, jesam rekao da Fortnite Freeze pokušavamo da spontamo družno, ne znam se ko je gorio. Realno ne postoji nijedan dobar, ono kao, ne postoji, mislim ne možeš. Dobro, nemojte više pisati, dosta. Ghost GG. Nisi bench, ali bi te digao, dobro, nema. Nemojte više ne čitati, okej? Pa kako ćeš počitati? Jesi ti lašped uskočio na tebe? Dobar. Jesi ti lašped? Jer bi skočio na tebe, what the fuck man? Česti Vegi, pozdrav. Ti imaš mevo, jesi mekanja. Okej, Divine, brate, šta? Ali brate, ali pitanje je realno šta je više cringe, brate, koji je više cringe, realno? Sve je cringe, realno. Ako priket, izad, ljude, to je ono, Ja je to, a da vidim neko je da mi ovo... Doslovno, ja ne znam kako ti nemaš 10 riba na tebi. A jebi ga, brate moj. Imaš ti bolji riz tako da toga, brate. A nema na to. Nemo Rijadi više spleše, spominjati manju. Ja se brinjam ljudi moji na ovom cringe-u, ali morali smo malo, realno, Ja nisam iskontrol što dešavam ovim boksovima, druže, ubijaju me ljudi, ja ono gledam chat i samo autopilot. Do. Dobavite sve. Ljudi, znate šta? Hoćemo malo Vanja Ivanovi. Jel želite? Vanja Ivanovi stomavan. Ali pora ako ja izađem odavde, svi će izaći s mape, to je loše jako. Kad ti se dupivaj. A ne mogu da izađemo, nežda izađemo. Nemoš. Ima dupi lajk. Nisi melodija ga lijep pjevač. Ako me pozdraviš šaljem glavu. Mislio to riz rečenca, ja znam šta li kliče. Kako glava dupi? Imaš glava upuš, brate, ne trebam glava. Ne, na TikToku ti vao, neće uvuteji. Aaaa, ono što šalju lavove na TikToku, aaaa. Brotić, što normalno, što je to para, bro? To ja mislim puno para, jel? Je li to puno para? Koliko je to para? Koliko je lav para? 2000 janskih dokušta. 2000 čega? Odnih pojena. Pojena, to je 20 eura ili šta? A, mislim da košta 2000, nisam nikad gledao. Ajmo, zone imaju mnogo manji delay. Misliš? 5 eura je lav! Ne seri. Nemoguće da je 5 eura lav. 30k coina. What the fuck? Ili radi NPC live na TikToku, ne mogu ja to već nema. Ček, stvarno je toliko... Već pa rade bi svaju s ovim chatom. Insta može. Može hođa, dakle, ili ne, dakle, ja sam na Insta. To će televizija čovjek. Može zone, a može, a? Ajde još malo za boxu. Pošto sutra je zadnji dan za takmičenje boxu, da ću još malo biti. Gdje si Dragana, pozdrav. Pozdrav. Oj, Matija šalje lava! Hvala, brate moj, na lavu, brate mi lijepi, Matija, najveće se. Hvala, pošto. Može Insta prošaj, samo priznaj. A šta ovdje ne prošaješ na Insta? Pojene, jel? Ajde, sad čekaj. Ne ulazim. Ljudi, vi koji ste na TikToku, ako mi je mrsko doći na YouTube, na YouTubeu sam trenutno live. Fali nam još 5 sabova do 4770, što nije loša brojka. YouTube ili mu dajde 10. Zaklopio sam. 50% rako polo. Kad sam poslao poruku u rovu. Nisam poslao poruku. Nema ništa broj. Zaklopio, kako se zoveš ti? Jesi ti ovaj Enisa? Enisa? Je neko. Nisi ovo ti sigurno. A jesi ti ovo? Šta si sa maminog profila zapetljeno? Jesi normalno? Zašto si me sa maminog profila zapetljeno? Timovi se plavi herojima, znam Ensar, uvijek sam ti imaju. Nemam svoje, dobro, za 5. Znam da se timaju heroji, ljudi moji, znam. Samo ih ubijte, to je to. Može li Fashion? A ne mogu sad Fashion, brate moje. Igrali smo Fashion. Aj, šta pula, ajde, uvijek moram. Neću, brate, više ovo. Šta sam mi tio poslati hođani kontam? Na Instagramu. Nemoj Sara više, please Sara, dosta. Imaj request, kakav request? Message request. Nisi mi poslao message request. Nema nikakav message request. Nema. E ljudi, skontali da nam nema Little Mouse već koliko... Nema je već par timova, a? Šta kažete, džena mi ona? Ja koristim sad trenutno frenda, brate, pošalji mi friend request i djeci kako se zoveš. Srpečke. Ej, hvala Matija na rušnačka. A sama ti su najbolji tu za njega. Ima ona život, nije ona kao mi. Da, ali ono, nije se desilo da je nema toliko izbora. Di Alisa? Pa nema ni Alise. Nema Alise isto nije aktivna. Prema još nije dosta ljudi nije aktivna više. Bilo je prije aktivna. YouTube više ljudi dosta. Nik mi je Imr Vesnik. Ova, jel? Mija Burek, jesu ovo ti? Jesu ovo ti, Buda moj? Mija Burek. Da, rijade, da. Moraš ti ova Invictus Mija. Samo in. Ne vidim te, broda moja. Sam čodan, brat. Ja sam čodan 100%. Nema te, broda. Evo lav za Burek. Hoho. Koliko imamo na TikToku lajkova? Imamo 10k. Ajde 10k na TikToku, pa šta je ovo, brate, ne možemo doći do 10k na TikToku. Jel vi mene zajebavate, broda? Pokazaj mi po jedni dan. Nemoguće, bro. Igrač pa uđe, vjerovatno će trajati tada. Da se me nisam na Insta, pa znam da jesi. Da, dobro sam Insta, ali nisam ništa poslao, broda moja. Nisam ni poruku nikakvu poslao, tako da ja gledam nešto. Zovem se Real Man, vidimo isto kao Stats, kako ide tako mi ime, znači ime mi je kao i Stats. Isto. Ili reci Divine da je najbolja taktika killove, please gani sniper, okej. Ma kak je to? Zari, brate moj, nemam ti ja V-Bucks giftove, brude moj. A glupo je, brate moj, da ti meni šalješ 50 € što ne kupiš sebi, brate moj, V-Bucks. Znači mi frizija, kad ja uvjetim ikovima sa 2 X i vam papam više. Ja napravim pekeva u opet sekundu. Ja oni nubovi što mogu... Ne daj mi da pošli da ono vijeće. Ne znam da ti... Gledam to više vremena, treba da više... Ne, ja meni ništa da se... Mene ljudi normalno mogu shvatiti, pa ti nisu postoji ništa. Čekaj, kako sam... Ne kontam. Aj sad meni van, misliš? Može Fashion please? Ne brate, sorry. Idao mi Fashion. Ja sam gold 703, pa jedna opa. Kup je koliko loš, šta vas? Rekao sam ti dariju, brate, bolje ti kup sebi, brate, moj V-Bucks, jer ja ti nemam V-Bucks svakako. Ja mogu da idete, ali mi giftaj nešto. Fuck me, ja. Nemoj to raditi, nemoj to raditi. Nemam ti ja V-Bucks, brate, ako što donira, doniraj, brate, kao podršku. Ako, brate, moj donirao za gift, nemoj, brate, sorry. Ali to ne, to ne radim. Više nema mnogo pojena. Ne znam, brate, Emine, pošalj mi sliku ruda na Discord ili negdje da vidim šta ti piše, brate, tačno. Zašto to ti piše? Dobro hođa, dobro hođa. Dobro hođa. Spontao sam, brate, kako sam loš. Točno. Imamo ovo followera. Followera na Instagramu imamo 6 followera na Instagramu. Realno mogao sam se malo potruditi za Instagram da dobijem ovdje pijanka, ali to je malo teško zato što Instagram umru realno. Nemoj Fratello to, bol. Ne treba ništa zaribati, no gita je drugo, ne, samo sad skoro isti to. Može Discord imam, eto može Discord, super. Discord je čak i bolje nego. Ok. Ljudi, neko zna zašto mi dolazi reklame na Instagramu za Pen Pass. Može neko da mi objasnim to zašto se to dešava. Djelo života nisam Pen Pass stavio da kupim. Koji će mi to djelo? Bar mi još ne treba, to sam da znate. Ljudi, slušaj. Slušaj, Riz. Riz, nisam lijepa blena, ali sam luza tobom. Ejao, brate, nemojte više rizat, molim vas, znači, please. Poznat request na Discordu. Dje? Šta? Ko? Nema, brate, ništa na Discordu. Jesi ušao na moj Discord? Javi se u chatu glavnom tamo, pa ću tamo napisat. Napiši samo kako se zoveš i tako. Aleksandar se tima, znam da se heroji tima, vidi moji, ne mogu ja tu ništa, vidi moji. Ono, samo i brate ubijemo i to je to. Evo sad ću ja podaj naravno. Heroj znači, da tako su bili zadnji plavi kurski. Ima, evo ga plavi heroj. Viš, ovo lagno brate, ne mogu raditi. Ajde, evo. Osto sam plavi napravio. Aaaaaj! Ajde, brate. Koji igraju ovako igrače. Tako deška je odšla kupala, Laura naša deška je odšla, da. Testi Vegi, čao Vegi. Kako se šalje slika, kaže Emin. A fino, brate moj. Kako se šalje slika, je suđa, brate moj. Slikaš, brate moj. Došlo. Imaš, brate, opciju da se šalje, ne znam, da tebe snima. Jesi napisao poruku, brate, ali, brate moj. Jesi napisao poruku tamo na Discord moj. Jesi ušao na Discord napisao poruku. Aj zone. Aj igramo sad ovo, brate moj, pa ćemo prebaciti se na zone malo kasnije. Ne znam, brate moj. Ej, jebi ga, brate. Ne znam kada objasnim to ovo uvijek moj. 1v1. 1v1 misliš, a? Misliš da vam ima da igramo? Koliko ste vi ludi ljudi. Koliko ste vi ljudi ludi, znaš kao. Ljudi ludi. Ljudi ludi. Šta je ovo fashion mapava, imam igrače neki. What? O bože. Marshmallow shop, Mellow. A što, realno, meni to loš skin, iskreno. Meni loš skin baš Mellow, a vama? Vrati, ja danas 200 plusu, nice. Ne znam kako se šalje na Discord. Šta, brate, slika? Ali nisi mi se javio nigdje, budemo. Lagano da se pošalje, bro. Mislim, koliko si rekao, imaš 400-700 pojena, jel? Ne znaš gdje se može poslati slika. Da nije, oto gleda. Moram isključiti neki hit, ja ne znam jezik koji uvijek svakako. Mislim, ne volim učiti hit, tako da od mene vrati moram da praviš tukove za to, hvala. Vrati što nam kako pomogu, jer treba najbolje vrati biti uporan, to je to. Uspiješ, vrati, ako si dovoljno uporan, imaš motivaciju, uspjećeš. A sad, kako dobiti motivaciju, kako da budeš uporan, to je već druga situacija. Ali može se, sve se može biti. Poruka kako se šalje. Ej, jebi ga, ne znam brate kako ti prašim. Ne znam šta bi ti rekao. Ne znam šta bi ti rekao, budam. Što dobijem pjetić. What the fuck? Šta je ti sestra druže ono Rambo? To je motivacija. Neća motivacija. Dobije batme, jel? Dobar, vati to nije smiješno, ali opet. Aj van, pa igrali smo Damjan, jel tako? Kako se šalje poruka? Pa odiješ brate moj na Discord, ideš u chat tamo. Kanal i tamo pošalješ poruku, da piše message i pošalješ. Tako da da. Izvinite me. Nemojte me zada da vi na lik koji se tima je rane. Šta je ovo ljudi moji? Šta je ovo ljudi moji? Koji je kanal? Chat. Svi hoće van i van. A žao mi da idem van i van, ljudi moji, pun lobby, ljudi moji. Pun lobby na boksama i sad idem ja van i van, ljudi moji. Pa vi, ako ja odijem sad van i van, čiči izaći s lobby ovoga. Samo će jedna osoba moći da proti mene. Ostavite što pričam. Ona malo se potrebi na 3000 poena, sam već 5 mana, bol, šta je. A bar dođe na 300. Dobro, brate, po, to skin, jel. Više je kupio skin, jel, ti se. Jebi ga Damjana, takav je ovakav. To, Koki! Ajmo Koki! Bravo Koki, majstore, reši kidare! Bravo Koki! Doktor čovjek, ba. Čovjek je doktor, jednostavno doktor igrice. Ljudi vi koji ste na mapi, bacite like, znači ETC, idete kao like favorit. Mnogo pomaže mapi, tako da eto. Znam da se tima i dva heroja, znam. Ajde sad, ja sam se zagrio. Ma, lagao je. Čekajte, sad nešto radim. Evo, neko mi je poslao poruku. Ko je vali, bok te nas. Ok, samo X. Žele me Cyber Dodo, by the way. Žele me Dodo, Cyber! Pa tvoj, goj da. Pa ban, pa ne mogu ja banovat s mapije, brate moj. Ljudi gasla, rekao se reše kidale, pa moram, brate, ovo su timer, zato sam mi rekao. Ovo su timer, zato sam mi rekao. Ne znam kako se zoveš na Discord. Na YouTube imaš moj Discord, druga moja. Na YouTube četu i opisu. Na YouTube sam live ovdje. Ljudi, da li ste vama teško sa TikToka doći na YouTube? Može neko da mi to kaže, brate moj. Sad kad bi ja na primjer rekao, igramo fashion show, a morate biti na YouTube za to, svi bi otišli, brate moj. Ali ovako kad ja kažem da hoćete doći, niko neće, brate moj, dođe na YouTube. Ali ovako to nije u redu, iskreno. Ovdje znači da vi dolazite samo kada nešto treba. Vidiš što niko ne igra van i van. Pa Damjan je, brate moj, zato što su ljudi tamo gdje sam ja, brate moj, iz nekog nepoznatog razloga su tamo gdje sam ja ljudi i to. Baš igra lijepo, lijepo. Mislim, jeste lijepo, ali kao nije flora. Volio bi ja da ima ljudi na mapama, brate, svi mojim, da je svaka mapa da bar ima 20 ljudi, ali jednostavno ne bi bilo tako, nema toliko velikih polovih i plus teško da ljudi budu na mapi, ja nisam na njoj. Gdje si danas, čao. Jel' bitno da gledamo? Pa Mihajlo, iskreno ti kažem, nije toliko bitno, ali je ljepše na YouTube da ima ljudi, iskreno. Ja više volim YouTube i draže mi je da tamo dođete, zato što, brate, ono, subscriber i ovo, ono, i tako to. To će biti vešćenje s video na Insta sliku bodova. Pare, koji si ti na Instagramu? Čekaj, da mi reci. Okej, idem. Pa, brate, mislim, ako je tebi ljepši TikTok, ostani ti na TikToku. Pare, kako se zoveš ti na TikToku? Na YouTube, na Instagram svoj. Poslo, vidi. Ti si ti ovaj Gordon, brate moj. Pare. U boraca, majko, sestra, kao. Aaaa, ali ništa mi nije došlo. Samo piše nik pomoraca, majko, nije mi došla slika. Moraš da, brate, onaj... Pošalješ ponovo slike. Došla mi je kao Nix. Ne gledam zašto meni šalje neka random kao njegova sestra. Šalje mi Nix, kao what the fuck je gledam. Ništa kontam došlo. Nije mi došla slika. Poslati to Discord. Sad što vidim, čekam. Messenger request. Evo really dokaz. Opa, evo ga, poslao mi je, brat. Pa idemo. Pa kakav je to dokaz, imaš 0 poena, bro. A, ti si... Aaaa, tebi ne radi, Emine, jel? Tebi ne radi, bro. Viš stvarno piše da ima lik 0. Njemu zbagano skroz, brate moje. Gledaj kako njemu stoji ovo, vidi ovo. Na čemu igraš ti, brate moje? Znači ti USB-ga bi se potrudio da ga stavim iz prve, au, na sebe se to radi. Zašto je samo 175? Zato što, brate, da pump može one shot, bruda moj, da bude kao ono naš one shot pump i to da bude ko prije što je bilo, pa što pump ne radi toliko da ne bude. Više, radi 180 pumps, ja mislim. 175. Uff! Evo, poslao mi je, brate. 529 poena imaš. Čekaj, zašto je vama ovako čudno ovo, brate? Zašto je vama ovako čudno ovo? Bronza i to. Zašto vam je bronza tako čudna, brate, postavljena, ljudi moji? I gold. Čekuje, bog te, bronza, ti lijepi, čekaj. Ako ja promijenim HUD. Kako vi igrate? Ako imam HUD scaling igrate. Meni je 88, ako stavim 37. Ne bi trebala da viš ako mi je tu čempion, viš ako mi je čempion na dobro mjesto. Kako, zašto vama nije čempion na takvom mjestu? Pa sve zavisi koji imamo rezoluciju ovog, rezoluciju onog, sve ti to zavljamo. Rezolucija vjerovatno, a? Okej, brate moj, pomorac, tebe ću upisati, ti imaš 529 poena gold. Iako, brate moj, ti si onda na 8. mjestu sa tim poenima. Pomorac, 529 poena, evo, na 8. mislim mjestu. Ne znam, Emine, kako da ti to, brate, sad, kako da ti ovo... Na čemu igraš, Emine, šta si rekao? Na čemu igraš, Emine? Ili imam problem se, 3 cure su zaljubljene u mene iz razda, ja ih mrzim. What the fuck? Ne kontam, bro. Što im mrziš, bro? Što si hejter? A čao, ja idem, vidimo se, bro, čao. Ajme na YouTube-u, ja još malo patišanjem rank. Aaaa, hođa, okej, hođa. Okej, hođa. Mogu da se popravim danas, kako misliš? Mar je fan na follow, PlayStation. Ne znam zašto ti ne broji, bruda moj, čudno je, Jarane moje. To ne je loke, jedini si ti ko me ne broji, iskreno. Nikom se nije žalio za to. Če biti zone. Aj zone, jel' sva smrli boksove, ljudi moji, a? Jel' sva smrli boksove? Okej, fare. Opa, 3 čovjek igraju van i van, ne seri! Jesi, Antonio. Jes. Nema više kole, dip. A zato ima vode, nema više da popnim u moj suhom grlo. Koliko mi treba poena na 5. mjesto? Ja smijem da ti kažem, brate moj, previše treba poena, brate moj, 5k poena treba. Trenutno je 5k, 5. mjesto. Jebi ga, puno poena. Igraju ljudi već par dana. Ćao Dela, fana, follow. Fratelk, Fratelk! What the fuck, Fratelk? Jel imaš ženu? Jel ti misliš da ja bi mogao streamat toliko dugo da imam ženu? Svaki dan. Brate, nemam ženu. Sad će mi žena, druže, nemam. Prije bi bio sa Shrekom u vez nego sa njima. Zašto, brate moj? Šta mi fali? Ne znam, Emine, brate moj, to se nikome nije desilo, brate Emine. Ne znam, prvi put to čujem. Volio bi da znam kako je to vratimo, ne mogu. Ne mogu sad, brate moj. Kad će Fashion bio Fashion? Koliko imaš godina? 30? Da, brate moj, imam 38 godina. Šta je problem? Što me pitaš za godine, brate moj? Jel to želiš, brate moj, ono, naš kao... Imaš neke ozbiljne namjere neke imaš. I svi da Discord. Svi da Discord, sad želim čega. Što dakle to ova slika? Ne bi niste ništa. A ja ba, ja sam ma rekao. Ovo što mene nervio što ljudi važu. Ništa tako, samo te pitam. Pa dobro, lijepo, brate moj, ali ono, voliš ti kupiti, naravno, brate moj, voliš ti kupiti, da moj. Ako hoćeš, brate moj, ono, ručak može doći slobodno, kupiti kad bude. Koliko mjesta dobija V-Bucksa? 5 mjesta. Ništa mojim V-Bucksa. A Emine, brate, ne znam šta bi ti rekao, bruda moj, iskreno, krivo mi, brate, ako je to stvarno što tako rekao, ali, brate, 4k, da se obršalo i da nemaš sad, imaš sad 0, to nikom se nije, jedini si ti se žalio da to, iskreno. I nema mi logike zašto se to dešava, to ne treba da se dešava. Brate, znaš se. Svako voli kupus, pa nije baš svako, ja znam dosta ljudi koji ne voli kupus. Skoro sam baš gledao. Da bi bio game, ne bi bio live nekog. Nemoj Sara, molim te Sara. Dosta je vidim Sara. Ja ne volim kupus. Ne voliš kupus? Eto, eto vidiš. Kaže Mirko nemaš ruči, brate, vidi ovo. Šta znaš ti ovo liči, brate? Jel' ovo možda šapa, ne kontam, jel' ovo možda noga, brate? Jel' ovo, imam još jednu, imam jednu, imam drugu, jedna, druga, druga. Ne znam o čemu pričam putom. Ako ti, brate, kaže ja nemam ruku, no ti nemaš oči, jebi ga. Eto, really riz. Nemoj. Nemoj rizat više, please. Vidio ih kempera malih. Prvi pet dobija. Vidio ih kempera malih, vidio. Vidio, ali... Ko su da ih obrišem? Jaman i ko je ovaj drugi lik? Aleksandar ili tako? Da ih obrišem iz prijatelja, a šta mislim da to ne? Vjerovatno imam u prijateljima, čekaj. Jaman i Aleksandar, sad ću meni da nađe ovo. Jaman i Aleksandar, evo ga, Aleksandar 2, 3, 4. Friend, yes. Jel se tako zove Aleksandar, ja sam dobro skonto, jeste 2, 3, 0, 4, jeste. I Jaman, treba da njega da nađemo, Jaman. Bate, još se lik zove tako. Jaman. Ajde Miloš, upada, ovaj Mirko upada. Ajde Mirko, ajde, ajde, ajde ako smiješ. Ajde ako smiješ. Mogu ja samo, ajde. Čuj ovoga što se naložio ovaj brat Mirko. Šta se naložio, druže moj? Ajde ako smiješ uđi, druže, da te šitamo ako smiješ. Evo ti boks, ajde. Ajde, bruda moj. Volim take koji što se skriju, bruda moj, što se naložio tako na igricu. Ode ranki dalje, brate moj, sve. Ok, bravo. Molim? Delay, nisam ja. Delay. Koji si rank? Za tebe jedan real, brate moj. Za tebe sam najveći rank koji ikad si vidio. Šta sam ja htio sad da uradim? Nešto sam htio da uradim, ljudi moji. Fuck, nešto sam htio da uradim. Zaboravio što sam ti uradio. Pak, dobrišim čovjeka, ja. Evo, pomorac sam. Jaman smo rekli, tako. Jaman. Ok, hođa. Razum. Nema ga, možda sam ga obišao. Obišao sam ga možda, obišao sam. Eto. Vidio sam jedan korak na našem preko. Oooo, hvala brate moj na jednom srcu, ruda moja. Hvala na još dvije, na dvije donacije. Hvala na 3 donacije, vidi kralja, 4 donacije, au. Vidite mo, koliko ima ljudi, nice. Hvala puno brate moje, hvala puno. Hvala Grazdan Lijev. Da se tako kaže. Hvala brate na giftama, bruda moja. Dobro došao na stream, čao. Alo ba hujak, sad pričaš ti u četvrtu, to je normalan ti bilo. Ćao Laura, pozdrav. Kaže Mirko, nemaš ruke slijepče, slepavi. Koliko što ti Mirko, stvari doktor jebote žive. Kako si to zaokružio? Mislim zaključio. Zaokružio. 714 poena ima Hođić, ali. Dobro brate Hođa, ajde napisat ću te ovamo. 714 poena, ti si trenutno na 8. mjestu. Ali top 5 dobija sam da znaš. Znači sutra imate još dan da pošaljete. Evo Hođa. Hođa 714 poena, ali tako? 714, evo. Ne znam, pamtiš, ja sam 15 poena. Joj, znam, sjećam se tebi brate, ali to je davno bilo bruda moja, Sjećam se prvog Viktora Petra. Evo malo pa, Jesse, Laura, Bona, evo tražite neki vamo Mirkan Milosavljević. 555, kažem da nešto te treba. Ako hoćeš, evo. Meni Laura frendica. Jer je Laura ona što je zaljubljena u tebe Matija iz škole. Što si rekao da bi prije bio što rekao nego sam joj. Ja pričam, hvala čovjek to rekao, bez jebanca. Jesse Angel, hvala na follow. Možeš igrati sa nama, brate, uđeš preko koda u Box Fight mapu i to je to. Kroko, hvala na follow, dobro došao. E, ako budeš igrao pravi game, možemo li ja i Emin s tobom molim te. Ne znam da li ću igrao pravi game, bro. Alo, ko si ti da mene pampaš sad? Ako morate to, izvini me. Ajde ljudi, ajde ranket, ima nas troje i ti, please. Pa ima nas tu brate 30, ono brate, moram. A ne igra mi se ranket sada. Ti si Matija prijatelj, kaže Laura. Prijatelj, uuu, rešila te Laura. Edzvan. Možeš mi giftat account za... Account za Fortnite? A mogu naravno, evo ja giftam svaki dan za accountu za Fortnite. Šta vam je ljudi moji, jeste normalni, kakvi giftovi baš, šta pričate? Auuu, jest bogama, auuu, reklamu, sve mu rekla. Kako se YouTube chat ljudi moji zahuktuo, sam da znate vi na TikToku niste svjesni. Vamo se rizaju u chatu, Laura, znači Sara, opasni su oni. Sara Matija mi je prijatelj, vidiš, eto. A ja čovjek, lijepo vam kaže, djevojka Matija mi je prijatelj, mislim, nema čemu pričati. Ja sam najbitniji ovdje. Ti najbitniji, ako ti tako misliš imate moja. Dokoliko možemo sutra poslati, do 12 navečer, znači do kraja dana imate fore, daš im do kraja. Znači čim krene novi mjesec, kraj. Ko ne pošalje do kraja, tačnije, u novom mjesecu ne broji se, znači morate poslati do kraja ovaj mjesec, znači čim krene novi mjesec, kraj. Evo ovi timer, ajde ubijemo timer. Moramo sad uzbiti, ne mogu kupiti timer ako si ti došlo sljedeća. Mate, nema to odličati sam sad. Van, ošte van, a? Koliko nas ima na mapu? Ima nas dosta realno na mapu. Radimo, čak ću vam tačnu brojku da vidim. Igraju dvojica, već vam i van manager. Hvala još jednom, bratu mom na giftoma, hvala još jednom. Ljudi, ali znate šta je problem sa vami banom, ljudi moji? Što se ja ne mogu znojiti toliko više, iskreno. Baš mi se ne da znojiti više. Vi ste previše znaju za mene, braću. Dobro, Fratello, brate, jesi normalna, Fratello, aj prestani, brate. Djeca su to u konju, ja. Može Fashion. Ne, igrala sam Fashion. Sorry, bro. Ma Matija, pusti Fratella, vidi da nije normalan čovjek. Mogu Muhammede, naravno, slušaj mi friendly quest, kuda moj. Pa nema mene se izvinjavati, izvini se njima, kuda moj. Private tu mapu, ma ne ovo, private. Ko su request, kako se zove Changer, buda? A zašto Vuk hoćeš toliko zone, brate, igramo? Šta toliko vidiš u zonama, dobro? Mislim, okej, zone su super, ali kao, zašto ti toliko baš želiš zone? Baš ono, želiš zone, ono, ne možeš bez zona, druže. Ti želiš te zone da igraš i to je to, tačka, nema više cile mile, bruda moja. Znači, ako ne budu zone... Ako ne budu zone! Ne može ništa da se desi. Neću moći zaći, pa tako ne budu zone. Dani se ne broji u private pilove sam, da mogu. Koliko ja znam, sad ne znam, ne koriste na... Mislim da je, da se private ništa ne broji, samo public. Mohamed Kulić je moj nick. Posto Mohamede, brad. Eto Mohamede, hvala ti koristiš moj kod u item shopu, kralju. Ti koji koriste moj kod u item shopu, kod ili men, ili ga sad ili men. Upišite u item shop, da podršku i prihvaćam vas. Kako loše igram, brate. Ločano igram danas. Ali ne već, sve to se ljudi. Ej, smir se, bro. Ooj, šta sam kulio. Kako sam glup. Ja ću poslati DM da koristim. Ne moraš, brate, poslati u DM. Ja, brate, ne tražim od vas da mi pošaljete dokaze. Vjerujem vam na riječ, tako da, eto. Malo da vas ne mučim sa tim. Mislim, ako ti želiš, možeš poslati slobodno. To je tvoj izbor, ali kao da vas ne mučim sa tim, slobodno možete. Zone ili customer? Customer. Dobro, Fratello, brate, stvarno si dosadan, budan. Kakav si lik, evo. Evo, Angel je ušao. Angel je ušao da šita ljude. To je to, budan. Customer duo, ma kaki duo, customer, ljudi moji. Mi da igramo customer, pa to nikad neće dobro da izađe. Na dobro neće da izađe, to nikada. To sam ja, znam da. Bravo. Jer svi orijade, brate, moj čovjek nije normalan, bro. Nije njemu lako, brate. To miriše nešto, vidim, glada mi je, brate, šta vam miriše? Neko nešto pravi. Komšija tamo bavi. Komšija tamo će vape prvi ugljamo u 11 najveći. Dobro. A realno radi. Dobro Ermine, bro. Ej! Smiri se, frende moj. Smir. Ejbik. Ebiga. Bilo je dobro dok je trajalo, znaš kao. I onda umreš, i onda plaćeš, jebi ga. Ne mogu customer, braćo, ne mogu customer, dosadno su customer. Jer vam stream snajpajte, ubijete mi i onda stvarate. Ljudi, znate šta? Imam jednu ideju. Vi igrajte box fight, ja ovdje igrati vam i van sama. A to je loša ideja, realno. Ma ja, kako ćeš igrati van sama, ako igraju box fight. Ne, igramo zone malo do kraja, a nećemo zone u stvari. A mogu se, pa nećemo. Ne znam više nija šta ćemo iskati. Vidimo se samo. Ti ćeš da igraš, kako se zove, ti ćeš da igraš, kako... Da je boksov, ja da igra vani, ko će da igra, pa tvede vani... Da recu imam da se zanetima i ne mogu im reći Pepsi jer ne slušaju, brate moj, ja sam im rekao... Pa ništa i... Ja da im kažem, ništa neće pušati, od moje već nema ničega. Doslovno. Evo nemojte se timat, molim vas, eto rekao Lionel Pepsi. Znate ko je Lionel Pepsi, brate moj? Eto. Evo, on vam je rekao da ja kažem da se ne timate, eto. Jaman i ovaj Aleksandar. Iako sam ja obrušao iz prijatelja, ja mislim, obrušao. Ali eto. Jel može? Nemojte se timat, ljudi moji, što ste timeri, jeboga život. Što ste timeri, evo. Što morate kvariti ljudi drugim ljudima gameplay. Stvarno, zaista ste. Niste u redu ni malo. Eto, jesam je lijepo rekao. Mislim da sam je lijepo rekao, iskreno. Zašto vi kad vidite da imate timere, svi ne timate na njih i... Hajmo se sad svi protiv njih timat, znaš kao. Da ju isteramo iz mapa. Zamislite to, mislite da svi protiv njih timat. Anti-teaming opcija, znači to vam je anti-teaming opcija. Vi zajedno... Mi se svi protiv njih istimamo, kontakte. Jer da, mislim da joj i pobjegnu u ulicu. Majko mi da, smorili bokse, misliš da da? Hoćemo zvone malo da, smorili bokse, ajmo zvone malo, ajde. Inače nemojte zaboraviti da bacite favoriti like na mapu, ECC favoriti like svi koji su igrali mapu, znači da imate mapu uvijek tu, okej? Tako da, ajde. A malo bokse, jesu smorili, one je zvone, malo su smorili bokse, pravo je brat moj. Iskreno malo su smorili, ali zato imamo zvone. Neće više biti fashion, neće, sutra fashion. Igrali bi mi još fashion, ali sam malo zakasnio sa streamom, danas nisam zakasnio. Uj, koliko sam experience dobio, brate, pa ovo je brutalno, bro, ja ću preći level cijeli uskoro. Pa ovo je brutalno. Koliko imam sad, 18.000? Zapamte da imam 18.000, vidim hoću li dobiti išto u ovoj drugoj mapi. Trebao bi i tu dobijem isto. Šta je ovo, ranked one shot bronze to unreal, ko to igra još, brate? Ok, idemo favorit mape i tražimo zone, evo ga, zone, select i play, let's go. Ajde, smorću, promijenit ću skin. Šta ja više, ja znam pričati, ja zaboravio pričati. Evo, kaša ćemo startati. Ljudi, ako ću igrati sa nama zoni, upadajte, sad ću da vam pokažem kod, samo sekunda, evo ga, box mapa je tu. Ali imamo mi našu zonu mapu, samo sekunda, evo je tu. I sad ću mi nju ovako gore roknuti, evo ga. Ne, to je, izvinjavam se, ovo ovdje, evo ga, eto ga. Zone! Upadajte u zone naše. Ok, deda, sad ćete pivati, deda, samo malo. Ej, neko je već ušao u zone, respekt. Aleksandar, evo timer ušao prvi, bro. Timer prvi ušao, brate, mili. Kako tako ovi timeri brzi, brate? Imaju hakove. Hikove. Danas igrao moj prvi turnir i 3 poena od 7. Kakav turnir si igrao? Aha, onaj kao šah, jel? Dobro, ja znam koliko je to dobro, realno, 3 od 7. Pa, ono... Nije loše toliko, ali da. Dobre. Zove najjača mapa, bre. Pa ovo je stara zon mapa već naša. Ima bugova u njoj, ali uskoro, mislim uskoro, nadam se da ćemo se natjerati da napravimo neku bolju mapu sa sistemom rank, da imamo i rankove na ovoj mapi. To sam bio napravio, onda mi je Fortnite obrisao mapu i onda mi se više nije dalo ponovo da je pravim i tako. Sve znam, ja stelja bobova godinje i tamo... A dobro, napravili smo ja i Divine, dobro, mislim, znam Divine, ali da, zajedno smo radili mapu. Tako da, uskoro ćemo... Sada znam, došao je na traženje pozicije koja odgovara... E, a moramo napraviti novu Divine, stvarno, bez jebanci, da bude nova verzija ovoga. Sam svoju verziju, onaj, podajem i onaj pod ide na kuvac. Ja 2 sata potočim, pa ona teren, ona mapa je kuvac, ne valja kuć ona mapa. Ma dobra je, brate. Ja ću to napraviti, to meni nije problem. 2 sata sam tražio poziciju da stavim, da se boksove naprave, da ne ide u zemlju. I čovjek god da ga stavi meni, drugi shvat u zemlji. Ne brini se, ja ću to da napravim, ja sam prostavio s tome. Šta si? Veruj, brate, svom. Veruj, brate, svom. Matija, brate, izvini Matija, ali vidiš da nisu normalni, Matija, stvarno nisu normalni. Ne znam šta im, brate. Treba im neku bombu baći, sve ti misliš o tome. Ma treba im jeba Matija, da izmješam im se... Al, what the fuck, Divine, alo! A, šta je leko, čovjek. Cancel Divine-a, ljudi moji. Ako su timeri, treba ih bio... A ne, nije mislio na timere. Ako su timeri... Šta je rekao, čovjek? Eno šta reče i ostade živ. Šta će... Ma... Ja ga nisam dobio, what? Odmijel to dobio. Izađi pa uđi iz mape. Igrače, vjerovatno je zbagano se nešto, nemam nužno. Zato kažem, vidim, ova mapa je malo zbagana ponekad, tako da ono... Stara je mapa, mislim stara je mapa. Ovo je prva mapa koju smo nikad radili. I onda je, nismo baš bili dobri u tome, znaš kao. Nismo ni sad daleko kao ono. Dalje ona može si igrat, ali kao ono. Što Divine ne igra, on igra od kopca mapu. Ja igram mapu, dan uvoć ljudi moji, znači po fizi, pogodio sam. On igra od kopca mapu, hoće kopcu studne pare, brate moja. Hoće da ga odpeguši. Pogodio sam. Ljudi moji, pogodio sam, znači uskoro ću završiti u jednoj bolnici za... Bolnici, čovjek. Znači u psihičku bolnicu završiti. Znam fotaj zadnjih 10 dana, 24 sata bez prestanka. Tako da usko ovaj odoh ja u penziju. Penziju. Pilaj se. Kako sam glup, ja gledam čet i padnem. Ti mater. Ne veze ljudi moji, sve je to za ljude. Padneš malo, slomiš nogu i jebi ga. Si igrao V-Bucks? Pa ne igra se ova mapa V-Bucks, mislim. A, napadneš, ustaneš, ide daje, jebi ga. Dodo, brate, izađi pa uđi, Dodo, zbagalo ti, bro. Izađi pa uđi. Zbagalo ti, bro, zbagalo ti. Inače, bacite like, ljudi moji koji su tu na mapu, ako nije mrsko, evo ovako lagani like. Koliko imamo na TikToku? Jesmo uspjeli 10k? Jesmo napokon, nakon 3 godine, ono. Bravo, bravo TikTok, a na YouTube imamo 50 lajkova, 54 lajka na YouTube. Iskreno na YouTube počeo da slava malo, nešto. Vidimo se, Sara, uživaj, laku noć, Saro. Ljudi, je li sutra uskrs? A? Yes. Sutra ćemo neka jaja donijeti na stream, a? Jedino, onak kokoša neofobalna samo da tučeš. Ja sam favorit map, to brate, hvala ti. Majka je to mapu i favorita, te i to je to. To je to, brate. A ne, ništa je, ajmo se. Htjela bi se radi na ovo naša. A što se da kažem? Moram što da kažem, da ti kažem jednu nevjerovatnu istinu na tebe. Ooo, Bakir Bruda, naš lijepi. Ubio sam Bakira, našeg drugara. Svinjavač, neko sam otpio bio tipa ljudi u 4 sata, ja ubio je negdje strance, Amerikance glupe, znači na 150 pinga ih ubijam, on ne kontaju ništa. Kako kralj, oči. Ima timera, ma znam, brat. Timeri se to nisu normalno gledali. Boga pita. Ma već ću na timera, ali danas možemo to. Nisam ti ja muško. To recim Sara. Recim Sara, to tako što je. Ja se zovem Marcelo, molim da se gledam. Dobro Marcelo, probat ću. Kako se znoje ovi momci? Troari ima mač na leđima i heroja znoja. Da li Ari može da pobjedi sve u ovoj rundi? Pitanje sada. Laura. Šta je bilo Laura? Padeću. Ništa nije dobio damage-a, what the? Haker! Znao sam! Hakerinjo! Vidiš, tako ubacimo u ove zone banane, ljudi moji, a? Mjesto metkita, to bilo dobro, jebno. Nema metkita, ali ima banana. I onda ljudi počnu da trče i koluđu po nas. Ajmo krovari, možeš li to krovari. Ajmo krovari. A stvarno, brate moj, lomao u chatu konverzacija, ko da gledam ljude koji imaju 3 godine i pišu nešto, iskreno. bez jebancije, znači to i za Fratello isto, znači, važi. Znači, na YouTube u chatu toliko slamate, da ja ne znam, to su 3,5 godine prosjek jebate. Od kad je Fratello dobro me dao, to je takav... Ja djecu zajebam, pa vidim da zajebaš, što to radiš? Znači, Fratello od kad je dobro me dao, to je... Čovjek tu druže, ono, ljude zajebao, druže, šta ti je ba, pusti na miru ba. Da tako, da nemojte dirat ba ljude. Ko se smiješ, Vuk? Koji džavo? Ma Laura, ne zanima mene koliko imaš godina, nego ja ovako kažem samo šta meni onaj... Kad gledam u chat, druže, i ne vjerujem šta pišete, ono. Razvoli me čovjek! Cringe, a malo da. Nije puno cringe maltica. Bajeve, zone su 30 ljudi, bajeve, pune su zone, bajeve. Ja sam ogladio, ali mogu tići da uzimam prvi. Sada ću svakako sad završavati sa streamom. Već je pola 11. Uskoro bi treba gasiti. Ništa, ovako, ajde ugasim TikTok. Uskoro. I to je to, a? Ništa onda. Jedno ugasimo YouTube posle toga. Okej. Jesse grobar. Grobar! Strla se znanje, znao se da je on znajevac. A Sara, ba lagano se. Ništa, Divine, ugasimo stream i radimo novi zonu. Znači se u zonu kidari. Kidari se u noći. Grobar i šalje prvi gift. Hvala, brate moj, na 2 gifta. Hvala, brate, na love you. Love you, brate moj, me voli. Hvala, brate. Napred, samo radimo u šetu. Ma radimo, brate, sad nove zone, znači se kidarice zone. Ono, rankovi će biti... Prvi rank će biti beba, drugi rank će biti... Kidara, treći rank, znaš. Zato i dana pogimo šta god oči. Hvala grobari, brate moj, hvala, brate moj. Hvala. Znam da si to ti, brate moj, dobro došao, pozdrav, hvala. Završim s ovim gdje, možda možemo ovo što oči. Hvala, brate, na još 4 srca. Hvala, brate, ja giftam, brate. Hvala na giftam. Brate, ja ti svaki dan giftam na YouTube. TikTok, aha, Danice, znam Danice. Znam ja vas koji ste tu, koji svaki dan šalje. Što se vi slažate u četu štavlje? Opa, parfem je čovjek poslao, nije, a to parfem? Šta to volko može? Nešto. Što ti parfem poslao, bro? Oće, kažem, smrdiš. Smrdio se ono. Smrdio si ono kao really ovo s parfem malo da mršiš. Praviš da se oznajao igrajući Fortnite. Oznajao se realno igrajući Fortnite, pravo si. Što se smiju? Ba ne znam šta im je. Morali se nešto, mislim morali se. Ufatili smijalica. Hvala još jedan na giftama, budemo lijepi, hvala puno. Ušli su na novi igrače. Ha, evo. Imam drumgun, ljubaj se spremi za drumgun. Ne, loš se bili, to je to za mene, ne mogu više. TikTok, hvala svima koji su bili danas na TikToku, gasni stream na TikToku. Na YouTubeu ćemo nastaviti. Tako da svi koji hoće da me nastavi gledati, dođite na YouTube. YouTube Rilimen i dalje sam tamo live. Tako da, eto da znate. Grobari, hvala još jednom na giftama, hvala svima koji su giftali danas. Grazdan, Dan iz Batonga, hvala svima koji su bili, koji su lajkali. 10k lajkova nije loše, tako da vidimo se sutra. TikTok na YouTubeu nastavljam, ok? YouTube Rilimen i dalje sam tamo live, ok? Tako da vidimo se, na YouTubeu ljudi. Ajde. Z. Ugasam i moj TikTok, 30 followera na TikToku, nije loše što najveće. Nije loše što najveće. Tako da, respekt za TikTok, iskreno. Sad smo mi ostali sa YouTube-om, s ovim cringe YouTube-om što bi rekli ovi. Ali ne, realno, Rijade, Fratello danas imate malo bio ono baš, ne znam što. Rijade, nije Rijade ništa. Ne Rijade, nego Fratello. Hvala si bio brate ono naš kao, ne znam šta bi ti rekao voda, nisi bio baš najbolji lik. Šta ja sad, pa brate, nemoj tako da brate ono se ponašaš iskreno, nije lijepo. Djeca brate, kontaš me, šta se spisao jebiga. Lako je zajebava djecu, bude moj, nemoj. Never Rijade, sorry, nisi ti ništa uradio. Mislim, nije ni Huja ništa uradio, samo kažem da se malo tamo ohani malo sam. Trolli, pa znam da trolliš i ti, brate moj, ali kontaš, ono, okej, trolata, nemoj previše sam, to je to. Znaš, nemoj previše, ono, umjerno. Pa nemoj strollat 24 sata, jebote. Ti si baš trollao danas cijeli stream, brate moj. Znači, cijelo vrijeme si trollao, brate moj, koliko si stigao. To baš i nije dobro, ja to iskreno. Mislim, jeste tebi zanimljivo, ono, kao, možda čak i tako oteraš ljudi, a i plus, najlakše je zajebavati, realno, djecu, iskreno. Mogu bi ja to dajmo, što bi radili. Ljudi! Hoću vam kaže, neću ti kažeš, hoću vam kaže, neću ti kažeš. Laku noć, bruda! Vidimo se, Pepsi. Ćao, brate moj. Lomao, kakav je pikex, jel dobar, a? Ja sam taj pikex kupio i podao. Poslao sam mu pikex. Ja sam taj pikex kupio dana i podao ga. Ma realno, to je četvrće, ovo realno. Sve što V-Bucksa nije puno ovdje. Šta će meni pikex, ali tad Ivan je kupio. Ali to dana bio. I da ja ne ga je fundet. Bolje meni 5 V-Bucksa uđe. Ne grebe na Icebreaker. Znaju i pikex najjače. Pa dobro, Fratello, nebitno sad, mislim, GG vetema, svakako. Ne ljutim se, ja sam kažem. Uf, ljudi moji, ja sam gladan. A kad sam gladan, to nije dobro, znači. A, kad sam gladan, nisam svoj, tako da... A šta sam ja sad ustao? Svi je god na high, brate. Ovo je 6. Ljudi, mislim da što gasim, sorry braću, stvarno. Ne mogu. Ne mogu. 11 sati je sad, svakako. Da je odmorim, a realno, upalio sam kasno, ali opet dosta je 3,5 sata streama. Mislim da je to taman. Svi koji žele da me podrže, ne zaboravite u item shopu kod Rilimen, ako večeras dođe ljudi moji pikex, bit će lijepo, eto. I da, i nemojte da padate na one fazone, na one videe, danas sam baš Divine pričao, brat neki napravio video kao free pikex, kako je ono? Free Leviathan X kao, kao svi koji komentaršu kao na ovom videu, kao i bace moj sas koriste, dobit će kao pikex ili nešto kao. WTF. Znači to je baš jadno brate što ljudi rade iskreno. Mislim, znaju ovi koji rade to. Pogotovo i neki streameri mislim to oni rade, ali da. Baš je jadno to iskreno. Baš je to jadno brate. Ono da djecu brate, djeca ono se nalože kontaš, idem komentar sad dobit ću pikex, ono idem koristiti kod dobit ću pikex. Pikex prije svega nije ni izašao valjda još uvijek. A ono kao... Ne znamo ni da će doći. Pa kažu, svi likeri kažu da će doći. Inače ova nova... Inače... Da će biti onaj skin pa... Džabije pa nije džabije. Da. Može njegova tetka radi, život nije fair. Pa nije to da nije život fair, nego je brate baš glupo kontaš. To je protiv pravila Epic Gamesa realno, što je... Da tako radiš to. Potpojava saca. Znači ne može niko kojim... Ma mislim realno sve je protiv pravila kad skontaš. Jer ti na kraju krajeva ne smiješ ljudima da dijeliš kao V-Bucks-e da bi oni koristili tvoj kod i tak te gluposti, što je sve kao protiv tamo njihovog tosa i to. Nebitno, ljudi moji, hvala svima koji su igrali danas mape naše, igrali smo samo mape, nismo igrali skladove, a realno dosta sam experience dobio danas, iskreno s obzirom da sam igrao samo mape. I plus, ako dođe Leviathan, ne zaboravite kod ukucati ako vam nije mrskati ako želite. I hvala svima koji su favoritali mape, nadam se da će ova mapa da ode u recommended, što nije loša realna mapa, obična mapa za vam i van. Treba nekako da je upgradeamo, treba da napravimo, da vidimo da li možemo napraviti ono što je rekao čovjek. Kad se ubije lik da odmah se reseta. E to je bilo da... E, da vaj daš explosive device da se aktiva... Sa eliminacijom, ja, kad se dobije eliminacija. To se može, brate, uraditi to najgore, to ja imam ideju, bog te mazo. Ima ona kao device za eliminacije, to. Kontaš. I da, ljudi, sutra je zadnji dan, nemojte zaboraviti, ljudi moji, laku noć svima. Sutra je zadnji dan. Ma znam. Sutra je zadnji dan, ljudi moji, za Box PvP mapu da šaljete skor. Tako da pošaljite skor, da vas ubacim na tabelu. I to je to što da vam kažem. Laku noć još jednom svima, vidimo se sutra, uživajte mi i pozdrav. Ćao ljudi moji, vidimo se.